Marina u Vukovaru. Da, prve točke vlade rezervirane su za Vukovar. Sljedeća je prijedlog zaključka u vezi s izradom programa obnove komunalne i elektroenergetske infrastrukture grada Vukovara za razdoblje od 2017. do 2021. godine i naravno ono što je i HRT pratio cijelo ovo vrijeme, imao akciju, prijedlog zaključka u vezi s obnovom Vukovarskog vodotornja. Očekuje se da će vlada Andreja Plenkovića donirati ostatak novca koji nedostaje, koji nije uspio se skupiti akcijom. Evo za koji trenutak vidimo premijer Andrej Plenković je sjeo i počet će vlada. Pored njega sjedi gradonačelnik Vukovara Ivan Penava. Evo napomenimo da se sjednica vlade održava u dvorcu Elc. Ovo je i treći put da se sjednica vlade održava u Vukovaru, no prva u mandatu Andreja Plenkovića. Svakako od nje Vukovarci, kao i ostatak naše zemlje, očekuju mnogo korisnih zaključaka. Počast svim hrvatskim braniteljima koji su poginuli u obrani Vukovara, svim civilima, žrtvama u Domovinskom ratu i prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu. Neka mi vječna hvala i slava. Slava. Poštovane kolegice i kolege, poštovani gradonačelniče Vukovara, gospodine Penava, poštovani župane Vukovarsko-srijemske županije, gospodine Galić, pozdravljam srdačno i našu svojevrsnu domaćicu, tako mogu reći Ružu Marić, ravnateljicu Muzeja grada Vukovara, kojom zahvaljujem danas na gostoprimstvu i mogućnosti da održimo ovu četvrtu sjednicu vlade Republike Hrvatske u Vukovaru. Predlažem najprije da usvojimo sugerirani dnevni red. Tko je za? Hvala. Utvrđujem da je predloženi dnevni red prihvaćen. Dopustite mi da uvodu kažem nekoliko riječi prije prelaska na konkretne točke dnevnog reda. Koliko mi je čast i zadovoljstvo danas biti u Vukovaru, dan uoči 25. obljetnice od okupacije grada, u kontekstu ovih dana kada se prisjećamo žrtve Vukovara i žrtve svih hrvatskih branitelja. I zato još jednom zahvaljujem gradonačelniku Penavi na zajedničkoj inicijativi da se ova sjednica vlade održi upravo ovdje u Vukovaru i čime želimo poslati poruku ohrabrenja, solidarnosti, potpore svim stanovnicima Vukovara. Sjećanje na bolno ratno iskustvo kroz koje su Hrvatska, a posebno Vukovar, prošli na putu prema neovisnosti i međunarodnom priznanju uvijek je jedna od ključnih niti vodilja svake hrvatske vlade, svih nas koji smo aktivno angažirani na boljitku života naših sugrađana, a to ćemo činiti i u mandatu ove vlade Republike Hrvatske. Stoga želim da na današnjoj sjednici uz predstavljanje prioriteta koji su na dnevnom redu grada, koje ćemo čuti od našeg gradonačelnika, također u izvješćima ministara detaljno vidimo što sve hrvatska vlada, što sve pojedina ministarstva uz potporu županije mogu učiniti za budućnost Vukovara, za njegovu perspektivu. Posebno mi je drago da smo upravo u Gradskom muzeju, obnovljenom dvorcu Elc, koji se obnavljao od 2005. do 2014. godine,
zajedničkim sredstvima Razvojne banke Vijeća Europe i Vlade Republike Hrvatske, u koji je ukupno uloženo 26 milijuna eura. I evo, ravnateljica me upoznala da je na ukupno 3500 kvadratnih metara ovdje više od 2000 restauriranih predmeta, izložaka, koji bogatu kulturnu ponudu Vukovara, njegovu baštinu, njegovu kulturu, tradiciju predstavljaju svima koji ga posjećuju. I zato vam još jednom zahvaljujem i čestitam na vrijednoj europskoj nagradi Sileto koju ste dobili ove godine u konkurenciji čak 49 europskih muzeja. Također želim reći da je grad Vukovar simbol i stradanja i patnje hrvatskog naroda tijekom ratne agresije, ali je i simbol otpora, nacionalnog jedinstva, snage i odlučnosti tijekom Domovinskog rata u borbi za slobodu, za samostalnu i suverenu Republiku Hrvatsku. Znamo da su tada, prije 25 godina, brojčano nadmoćne snage takozvane jugoslavenske vojske i srpskih paravojnih snaga 3 mjeseca nastojale slomiti herojsku obranu i otpor Vukovara. Materijalne posljedice osjećaju se još i danas, a u bici i opsadi grada svoj život za obranu Hrvatske položilo nebrojno hrvatskih branitelja, a nažalost stradali su i brojni civili. Njihovima obiteljima, kao i svima koji su pridonijeli u obrani Hrvatske, želim i danas s ove sjednice vlade još jednom uputiti izraze posebne zahvalnosti i suosjećanja. Zbog svega toga grad Vukovar zaslužuje posebno mjesto i poseban odnos svih nas u brizi za njegov razvoj, za očuvanje mira, tolerancije i suživota na ovom području. Današnja sjednica vlade naravno ima svoj radni karakter, a cilj nam je da konkretnim odlukama koje ćemo donijeti jasno pokažemo da odnos koji će ova vlada imati prema Vukovaru nije samo na razini simbolike, već i odraz poštovanja prema svim njegovim građanima te pune predanosti cijele vlade, a i mene osobno kao predsjednika vlade, za razvoj, poboljšanje gospodarskih i socijalnih uvjeta u Vukovaru. Zadovoljstvo mi je reći da se u duhu tog opredjeljenja danas donose važne odluke koje će doprinijeti tom cilju, a ukupni iznos sredstava koja će danas biti alocirana prelazi 60 milijuna kuna. Upravo neposredno prije naše sjednice bio sam na veleučilištu zajedno sa gradonačelnikom i sa županom, gdje je naša ministrica regionalnog razvoja u nazočnosti ministra znanosti i obrazovanja potpisala važan ugovor o izgradnji studentskog doma koji će pridonijeti povećanju smještajnih kapaciteta mladih polaznika veleučilišta u Vukovaru. Također, današnje odluke vlade odnose se i na obnovu vukovarskog vodotornja. Prije svega zahvala gradonačelniku i svima u Hrvatskoj koji su dali svoj financijski doprinos za njegovu obnovu, a u dogovoru sa Ministarstvom financija, sa Ministarstvom regionalnog razvoja, vlada će nadoknaditi onaj dio koji nedostaje kako bi se zaokružila financijska konstrukcija. Također mi je drago da ćemo dati sredstva za sufinanciranje komunalnog pristaništa Marina u Vukovaru, a usvojit ćemo i zaključak u vezi sa izradom programa obnove komunalne infrastrukture grada Vukovara u razdoblju 2017. 2021. te ćemo nakon završetka sjednice vlade biti nazočni potpisivanju sporazuma o suradnji između nadležnih ministarstava i grada Vukovara kojima će se unaprijediti infrastruktura i komunalno gospodarstvo na području grada. Također želim posebno spomenuti i cijenim aktivnosti Ministarstva hrvatskih branitelja u kontekstu osnivanja radne skupine koja bi se bavila izradom posebnog zakona kojim ćemo se primjereno odrediti prema položaju grada Vukovara kao mjesta posebnog pijeteta. Također, važno je reći da ćemo u svim tijelima središnje državne uprave naložiti da posebnu pozornost posvete programima koji se odnose na Vukovar, a provedbu tih odluka ćemo naravno podrediti redovitoj evaluaciji i gospodin gradonačelnik Penava
će de facto biti jedan od mojih najbližih suradnika. Tu ćemo neformalnu suradnju svakodnevno koristiti na dobrobit građana Vukovara, a siguran sam da će svi ministri i ministrice biti otvoreni da pomognu projektima koji su u ovom trenutku prioritetni. Stoga želim još jednom ponoviti da ova današnja sjednica vlade nije samo simbolika, ona je konkretna, ona poštuje i valorizira tešku prošlost Vukovara početkom 90-ih, ali isto tako je okrenuta prema budućnosti, prema obnovi, prema razvoju, novim radnim mjestima, mladima i odgovarajućoj ulozi Vukovara i u Vukovarsko-srijemskoj županiji i cijelom istoku Hrvatske i Hrvatskoj. I taj simbol hrvatske slobode i zajedništva, a to je grad Vukovar, će nam uvijek biti važan prioritet. Sada bih predložio da pod ovom prvom točkom dnevnog reda čujemo prije svega ono što je važno s aspekta grada Vukovara, Vukovarsko-srijemske županije, pa bih zamolio najprije gradonačelnika da nam predstavi svoju prezentaciju. Izvolite. Hvala vam lijepo. Pozdravljam predsjednika Hrvatske vlade, gospodina Andreja Plenkovića. Pozdravljam sve gospođe ministrice i gospodu ministre u Hrvatskoj vladi. Želim vam svima, pozdravljam župana Vukovarsko-srijemske županije i želim vam svima dobrodošlicu prije svega u grad Vukovar. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo što je evo inicijativom gospodina predsjednika vlade danas sjednica u gradu Vukovaru i da ima mogućnost pred vama na 25. obljetnicu pada grada Vukovara iznijeti kratak pregled situacije o današnjem stanju u gradu Vukovaru. Vrlo često i ja bih vas molio da imate to u vidu i kroz moje i razgovore s vama, ali i kroz istupe u medijima, osjeća se vjerojatno nekakva i gorčina i osjećaj ili vapaj za pomoći. I nekako je to ono što grad Vukovar karakterizira praktično od nastanka ove države. Od onih događaja ovih dana prije 25 godina kada su ti vapa išli iz Vukovara prema ostatku države. Nažalost, za sva nastojanja i pokušaje puno toga se ipak nije promijenilo. Stoga ja, imajući u vidu da smo svi na istoj strani, da ste vi ovdje 14. saziv vlade i ja 7. gradonačelnik, svi skupa jedan zajedno i sa županom činimo nekakvu vlast na različitim razinama u ovoj državi. Molim vas da obratite pozornost na ove slajdove i stvarno ću u kratkim crtama pokušati pretrčati i prikazati vam što bolje aktualnu situaciju u gradu Vukovaru koja je daleko od onoga što bi grad Vukovar trebao biti. Kratko povijesti Vukovara. 1221. godine Vukovar postaje i spominje se kao sjedište Vukovske županije u sastavu Kraljevine Ugarske. 1231. znači u ovoj godini slavimo 785 godina kako je Vukovar postao slobodni kraljevski grad, da bi ponovno u sklopu Habsburgske monarhije grad Vukovar proglašen središtem Srijemske županije. Obraćam pozornost i ukazujem na ove dvije države, Kraljevina Ugarska i Habsburgska monarhija. Doći ćemo poslije zašto je to važno. Prije, znači uoči Domovinskog rata, grad Vukovar je grad sa gotovo 45 tisuća stanovnika, gotovo 29 tisuća radnih mjesta u gradu Vukovaru. I naglašavam podatak sa 15% većim BDP-om od prosjeka tadašnje Socijalističke Republike Hrvatske, koja je, kao što znamo, iza tadašnje Republike Slovenije bila najjača republika u sastavu SFRJ. Središte obućarske i gumarske industrije u bivšoj državi, tekstilne industrije, poljoprivredne sa riječnom lukom. Dolazi rat,
za Vukovar u okolnostima prije međunarodnog priznanja, prije ustroja vojske, prije međunarodnog legitimiteta svih instanci Hrvatske države. Na Vukovar se ruši mračna sila i napadaju sljedeće agresorske brigade, koji od Vukovara u pozadini vam se vrti film Čine. Znači, točno prije 25 godina Vukovar je izgledao ovako kako ga vidite na ovome filmu. Prema procjenama, Vukovar se mogao braniti 2 do 3 dana. I posebno naglašavam, bez legitimiteta, u situaciji kada je najveća vjerojatnost bila da će nakon ta 2 do 3 dana svi vinovnici obrane, čimbenici obrane biti javno streljani, vješani, likvidirani, suđeni, pojavljuju se neki momci, ovdje smo ih nazvali dečki u tenisicama, i suprotstavljaju se agresoru. Tu je, evo, Zvonko se smije, tu je Zvonko jedan od, i moram reći, i general Medved, general Krstičević, jedni od tih dečki od kojih su gospodin Medved i Zvonko Milas bili u gradu tih dana. Praktično žrtvuju sebe i svoj grad za ostatak Hrvatske, ne pitaju kako će, ako ste pratili, zaustaviti tu silnu avijaciju, te silne tenkove, kako to idu protiv svega onog što je u tom momentu zakonito u toj državi. Znači, ta JNA ima legitimitet i zapravo svi imaju legitimitet osim tih momaka u tom trenutku. Posljedice su stravične, kao što znate, oko 4000 poginulih, oko 300 nestalih, na današnji dan nešto manje od toga, oko 22000 prognanih. Ovo oko govorim, nažalost, jer i to je dio tog odnosa prema Vukovaru. Mi konkretne brojke i popise i danas ne znamo, kao da razgovaramo o pačićima, a ne o ljudskim sudbinama. I to je jedna stvar koja nas u Vukovaru čini jako zapravo frustriranim, živčanim, jer naprosto ne možemo vjerovati da 25 godina nakon mi ne znamo niti gdje su nam ljudi, niti koji su sve ljudi imenom i prezimenom stradali u gradu Vukovaru. Ukupna izravna šteta 9,5 milijardi kuna. Procjena je da je do sad Republika Hrvatska uložila nešto više od 3 milijarde kuna. Neizravne ratne štete su neprocjenjive. Vukovar 25 godina poslije, znači, zahvaljujem se na ovoj prigodi zajedno, evo, s ovim stolom, mislim da je vrijeme podvući crtu bez iole nekakvih lažnih ili istinskih osjećaja i osmijeha. Naprosto pred nama svima je odgovornost. Brojke govore po pitanju popisa stanovnika da je grad Vukovar sa 44.639 stanovnika 2011. je utvrđeno nešto manje od 28.000 stanovnika. Procjene grada Vukovara temeljem rada gradskih tvrtki su da se ta brojka realno kreće između 22.000 i 23.000 stanovnika. Nažalost, ukazujem na ovaj podatak da su i dalje u Vukovaru prisutne, i sa Vukovarom se i dalje manipulira. Ova brojka je debelo prenapuhana, brojka o popisu stanovnika iz 2011. godine. Zaposlenost 1991. godine s gotovo 29.000, danas smo na nekakvih 9.500 uposlenih. Ako povučete paralelu, lako ćete sa prethodnim slajdom, lako ćete zaključiti da danas u Vukovaru nema stanovnika koliko je prije rata bilo radnih mjesta u samom gradu. BDP po stanovniku, posebno zanimljiva kategorija, 1991. grad Vukovar, pogledajte gdje je 2015. više nego prepolovljen BDP, dok je istodobno Republika Hrvatska rasla nekakvih 35%, nažalost, volili bi svi mi da je rasla 3000%, ali očito da su trendovi po grad Vukovar poražavajući i da ovaj grad polako, ali sigurno, odumire. Pokušaji su konstantni, nikad niko Vukovaru nije rekao da ne želi pomoći, nijedna vlada do sad, pokušavalo se na razne načine, nažalost, rezultati su ovakvi kakvi su pred vama. Člankom 1. stavkom 2. Zakona o obnovi i razvoju grada Vukovara iz 2001. godine
kada je sjednica održana, sjednica vlade u gradu Vukovaru, definirano je da je obnova i razvoj grada Vukovara od interesa su za Republiku Hrvatsku. Imate tu jedan podatak, jedan u nizu, u moru podataka, da na državnoj cesti D2 od ulaska u Republiku Hrvatsku od Varaždina do krajnjeg istoka, do Iloka, da je grad Vukovar jedini grad po podacima, znači službi grada, jedini grad koji nema obilaznicu oko grada. Sjedišta regionalnih ustrojbenih jedinica državnih poduzeća od HEP-a, Hrvatskih voda, Hrvatskih šuma, Hrvatskih cesta, HRT-a nisu smještene u Vukovaru. Zašto ovo govorim? Govorim iz razloga što je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman imao onu inicijativu sa obnovom objekata javne namjene u gradu Vukovaru. Svi se sjećate toga kad su županije sudjelovale u obnovi. Međutim, nakon toga je trebao uslijediti jedan takav projekt sa poticanjem zapošljavanja gdje su sve državne tvrtke trebale dobiti nalog i otvarati radna mjesta u gradu Vukovaru. I to je bila suština svega. Nažalost, da li zbog prerane smrti, da li zbog nekog drugog razloga, od toga se odustalo i danas Vukovar je tu gdje je. To je jedan od mogućih pravaca u kojem je trebalo ići. Nažalost, sad govorimo o ovim činjenicama. Većina županijskih odjela, upravnih odjela Vukovarsko-srijemske županije danas nisu u Vukovaru. Ovo je samo dio što isplivava, dio ustanova koje su trebale po zakonu, budući je Vukovar administrativno i upravno sjedište županije, trebale biti u Vukovaru, one danas nisu. Od policijske uprave Vukovarsko-srijemske županije pa do svih ovih silnih institucija koje su trebale biti tu, ali one danas, nažalost, nisu ovdje. Također, možemo i razmišljati, možda imamo pravo razmišljati o tome da je vojarna sa inženjerijskom postrojbom bila smještena u gradu Vukovaru, ukoliko se htjelo, i evo, jedan i prijedlog, ako hoćete, vjerujte da bi 500 do 1000 vojnika inženjerijske ili neke druge postrojbe u gradu Vukovaru jako puno značilo i s aspekta demografije i s aspekta broja stanovnika, živosti u gradu, pokretanja cjelokupnog gospodarstva. Također, tijekom ovog vremena moramo govoriti o sustavnom zanemarivanju kadrova iz Vukovara. Ovo su samo jedni primjeri. Naravno, uvijek možemo reći i razmišljati zašto bi morali, kvalitet mora biti prvi. Ali ja ću vam evo ovo isprezentirati, pa vi sami procijenite. Direktor tvrtke Borovo nije iz Vukovara. Sukladno tome, kadrovi koji su dolazili, linija po kojom je on došao u Vukovar, su uglavnom iz Osijeka i Vinkovaca, budući HNS, nažalost ili na sreću, nema kadrova u Vukovaru. Ravnatelj Agencije za plovne puteve, koja je smještena u Vukovaru, nije iz Vukovara. Ravnatelj Lučke uprave, koja je također u Vukovaru, nije iz Vukovara. Dekan veleučilišta u 11 godina nijednom nije bio Vukovarac. Zašto ovo govorim? Nije da smo mi nešto antiprotivni, da imamo protiv ljudi, nego činjenica, evo, na primjeru veleučilišta ili na primjeru bilo koje od ovih prijašnjih institucija, da u 11 godina ti ljudi nisu razvili kadrove, vukovarske kadrove, jer se uvijek ide po ovim i po onim linijama i svako dovlači onoga komu je bliži, situira ga. Mada može netko se naći i reći da zakonska praksa je drugačija, postoje javni natječaj, ja ovdje iskreno pred vama govorim situaciju kakva je na terenu. Znači, bez uljepšavanja govorim i iznosim činjenice, isključivo sa namjerom da pomognemo Vukovaru. Ravnatelj javne ustanove, Memorijalni centar Domovinskog rata, što zna i ministar Medved, nije iz Vukovara. Da stvar bude gora, branitelje Vukovara živi u Zagrebu i ispadne da djeca poginulih branitelja i sami branitelji nisu dovoljno pametni proći na natječajima u ustanovi koja bi prva trebala imati na umu skrb upravo o braniteljima i o Domovinskom ratu. Na primjeru županije, od 9 županijskih tvrtki i ustanova, jedan direktor i sjedište su smješteni u gradu Vukovaru. Od 11 upravnih odjela u županiji jedna pročelnica je u statusu vršitelja dužnosti županije i iz Vukovara je. Imate više na 12. stranici u ovome pisanom materijalu o tome. Iskazano kroz županijske tvrtke, kroz 6 županijskih tvrtki, ovo su vam službeni podaci koji su
do kojih smo došli. Od 55 uposlenih imate 5 kadrova iz Vukovara, njih 9%, njih 38% iz nama bliskog i prijateljskog grada. Znači gotovo 70%. Sad se sjetite onoga slajda i citata iz zakona da je grad Vukovar od interesa za ovu državu. Ovo je završni i zadnji slajd, znači jedan apel. Vraćam se na one dečke koji su bili bez ičega kad su imali i znali kako izvući se iz situacije, kako doprinjeti, nisu tražili izlike niti razloge. Ja jednostavno kao gradonačelnik Vukovara nemam pravo nakon 25 godina reći i nastaviti dalje ovim tempom i pozivam vas kao vladu da se pridružite i napravili ste prave poteze u tom smjeru. Nadam se da ćemo imati kvalitetnu komunikaciju u buduće i naprosto preokrenite ove trendove koji nisu lagani, ali naprosto uslijed proteklih 25 godina dogodilo se da nam je grad odumreo, da smo postali grad starih ljudi i uvijek neko može iznijeti kao argument sad danas Vukovar nema kadrova. I to je istina. Danas Vukovar, nažalost, nema kadrova i mi ovaj grad gubimo. Ukoliko nešto pod hitno, radikalno ne promijenimo, država će izgubiti Vukovar. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gradonačelniku Penavi. Mislim da je ovakvo izvješće koje je prilično realno i argumentirano brojkama sigurno poticaj svima nama, vladi i ministarstvima da pokušamo pomoći da se oni pokazatelji koji su naravno prije svega uzrokovani ratnom agresijom, stradanjima, okupacijom koja je trajala do okončanja mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja 15. siječnja 1998. pokušaju zajedničkim djelovanjem i gradskih vlasti i županijskih aktivnosti i naravno svih institucija sa središnje državne razine pokušati promijeniti. Dao bih sada riječ našemu prijatelju i županu Boži Galiću. Izvolite, Božo. Hvala lijepo. Sve vas iskreno pozdravljam. Predsjedniče vas, potpredsjednike vlade, članove vlade, zahvaljujem što ste došli ovdje danas u Vukovar. Ove dane sjećanja, dane tuge i ponosa na naše pokojne branitelje. Čuli smo sada izvješće našega gradonačelnika i stvarnu sliku kakva jeste ovdje u Vukovaru. I ja bih rekao da se još nadovežem, mislim da je ona možda još i gora u dijelu ako dodamo gospodarski ovaj dio. Broj zaposlenih koji je bio, čuli smo, ali danas vrlo teška situacija gospodarstva i poduzeća koje su u Vukovaru. Sa prijetnjom da i ono što nešto dobro radi, da se ne bi raspalo. Mislim na Borovo, mislim na Luku Vukovar i poduzetnike koji u teškim uvjetima ostvaraju radna mjesta i sačuvaju ono što jeste. Gledamo ukupno cjelovito stanje u županiji, nije ništa bolje. Situaciju gdje nam sela propadaju u cijelosti, gdje mladost odlazi od Vukovara do Iloka, od Županje, županski kraj, Cvelferije, tako zvane kod nas. Pa ću reći da Županja danas ima po popisu 11. godine 180 tisuća stanovnika, da je imala 235 tisuća stanovnika pred Domovinski rat, a ovih gotovo 180 11. godine danas sigurno za jedno 10-15 tisuća manje. Jedno stanje stvarno koje je loše. Ako kažem da se u školsku godinu ovu 1165 učenika manje upisalo nego protekle godine, da u mjestima kao što je u Šarengradu jedno dijete ili nijedno se rodi godišnje, da je grad Ilok od 7,5 tisuća stanovnika nekada danas ima živi oko 3 tisuće, da tri općine u Cvelferiji gdje je bila poplavna dio od popisa 91. godine odnos 1:3, tri puta manje, jedno stanje koje je. Međutim, mislim da to moramo zaustaviti, jednostavno moramo. Zadnji vlak, zadnji vagon, prije svega u spasu poljoprivrede,
drvnog sektora i u tom dijelu mislim da je program Vlade Republike Hrvatske koji je definiran danas ovdje, da je prihvatljiv za nas i mi sa ovog naše područja podržavamo taj program i želimo da se on izrealizira i u dijelu organizacije, proizvodnje, spas obiteljskih poljoprivrednih domaćinstava, udruživanje u klastere, potpora od Vlade Republike Hrvatske tim udruživanju klasterima, da se domaći proizvod da načina kako potporu dati, a ne uvozničkim proizvodima. Normalno da potpora ovdje u našem kraju zadruga, udruga, manji proizvođača sa jačima kao što su Vupik, Pik, Vinka, proizvođačke jače kuće, Agrotovarnik i ostali, jedan partnerski odnos sa njima uz potporu vlade, potporu takvim odnosima, mislim da se može takvoj organizaciji i stvoriti proizvodnja koja će biti konkurentna, kvalitetna i za domaće, pa ako treba i vanjsko tržište. Evo, već ovaj jedan potez porezne, promjena porezne od strane ministra Marića, dao je ovdje kod nas podršku i prihvaćanje u pitanju poljoprivredni proizvođači i mi smo mu i naši proizvođači dali ovaj potporu. Uz evo ministra Tolušića, mislim da možemo zajednički vlada i županije i lokalna zajednica pomoći našim proizvođačima. I drugi dio je drvni sektor i današnja klaster koji djeluje na području naše županije cjelovito je organizirana na način da je količina sirovine dovoljna za njih da bi bilo još novih 1000 radnih mjesta. Nedostatak sirovine, ja bih rekao, loše politike vlade i Hrvatskih šuma ko prodaje trupaca koji odlaze sa ovog prostora, da se svega 30% trupaca kvalitetnog hrasta ovdje zadržava proizvodi, a dalje na drugim prostorima odlazi. Mislim da ćemo to morati promijeniti i to je put. Dovoljno sirovine za proizvođače i nova radna mjesta. Treći sektor su obnovljivi izvori energije uz iz poljoprivrede i drvnog sektora i ostalih, ali u svakom slučaju maksimalno iz ova dva područja, jer imamo dovoljno dijela i šumskog sektora i ovdje. Opet je povezano za sirovinu koja se, ja bih rekao, lošim investicijama, drvni sektor Hrvatskih šuma usmjerava u proizvodnju električne energije, trošenju na elegane 10 MW u Babinoj Gredi, gdje se pali i baca toplina u zrak, a možda bi za naše proizvođače bilo sirovine. Ovaj dio turizma koji kontinentalnog očekujemo od vlade iz programa da se on potencira i više neki način usmjeri u ovom dijelu. Čuli smo je ovdje i baštinu našeg Vukovara i muzeja jednog i drugog učiteljske kulture, a isto tako i grada Vinkovaca, pa prema Iloku, Vinkovaca kao najstarije naselje, prema Iloku, ovim prilijepim krajem, da možemo biti točka razvoja kontinentalnog turizma. I onaj dio što očekujemo od vlade, normalno to su i strateški projekti koji doprinose konkurenciji i razvoju gospodarstva, prije svega prometni, željeznički, cestovni i uređenje i plovnih puteva, luka u našem području. Uključivanje svih tih prometnih pravaca u evropske koridore. I na koncu, da bi ovo sve skupa uspjelo, dio regionalnog razvoja kroz izmjenu zakona o regionalnom razvoju. To je gospodin Tolušić kao ministar krenuo s tim, da ovi nerazvijeni naši krajevi uz indeks razvijenosti slabiji se korigira, da se novi zakon donese o regionalnom razvoju, da se da prioritet nerazvijenima, da se u tom dijelu sredstava više koristi, da bi bila potpora i lokalnoj zajednici i proizvođačima, gospodarstvima, malim i srednjim poduzetnicima, da učešće, jer nema dovoljno financijskih sredstava ni lokalna zajednica ni gospodarstvo, bude manje, a da veće učešće evropskih fondova bude da se mogu koristiti. Te izmjene sigurno, bilo kroz planska područja, bilo kroz famozni program Slavonija,
Slavonija, Baranja i Srijem, kako će se zvati već, da se da šansa ovom našem prostoru, jer jednostavno taj dio će se dati vjetar u leđa, da stignemo kod nerazvijeni dijelove. I mislim da će taj dio onih predloga koji su išli ranije bilo. I još na koncu, da bi se ovo sve skupo izrealiziralo, nama je potrebno ovdje u Vukovaru i u našem kraju mir. Mir i zajedništvo i zbog sastava stanovništva koji jeste pripadnika nacionalne manjine, prije svega srpske nacionalne manjine, i mir da se odnosi stvaraju takvi da se promjene koje se želi učiniti izlazi iz zajedničkog života ovdje, koji ljudi stvaraju koji žive ovdje. A ne da se nekim odlukama kabinetskim koje remete, bilo da se to uvođenje ćirilice, bilo nekih drugih stvari, bez razgovora sa stanovništvom koje ovdje živi. Imali smo prilike to vidjeti u prošlosti. I onaj dio, kao što je bilo zajedništvo 90. godina, da sad postane stvarno lokalna zajednica i općine i gradovi, županije, zajedno sa vladom, ovaj program koji je, ponavljam, dobar u cijelosti, da se realizira. Zahvaljujem. Hvala lijepa, župane Galić. Sada bih molio nekoliko ministara da u kratkim crtama, ja vas molim zbog trajanja sjednice otprilike 2 minute, izvijeste o najvažnijim projektima i dosad učinjenom glede aktivnosti u gradu Vukovaru i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Najprije riječ dajem potpredsjedniku vlade i ministru obrane kolege Krstičeviću. Damire, izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Poštovani gospodine predsjedniče, potpredsjednici, kolegice i kolege, ministrice i ministri, uvaženi gospodine župane, gospodine gradonačelniče grada Vukovara, Oružane snage Republike Hrvatske, kako je zapisano u našem Ustavu i Zakonu o obrani, kao jedna od misija i zadaća imaju pružanje pomoći lokalnoj zajednici, institucijama civilnog društva u provedbi humanitarnih projekata i projekata od općeg interesa. Posebno značenje svakako tu ima grad heroj, naš grad Vukovar i Vukovarsko-srijemska županija. U razdoblju koje je pred nama, Oružane snage Republike Hrvatske sudjelovat će u dijelu izvođenja radova koji se odnose na drugu fazu uređenja javne ustanove Memorialni centar Domovinskog rata Vukovar, sukladno zahtjevu Ministarstva hrvatskih branitelja. U protekli godinu dana, odnosno i tijekom ove godine, inženjerska pukovnija koja djeluje u okviru Hrvatske kopnene vojske, kao i druge sastavnice Oružanih snaga, radili su na obnovi Doma kulture u Račinovcima, na potpori vezanoj iz mostove Bejli, na sanaciji zemljišta i uklanjanju bunkera u toj općini, uklanjanju ruševina u općini Tompojevci i niz drugih zadaća u općinama ove županije. Mi smo čuli i gradonačelnika, ja isto vezano za njegov stav za inženjersku postrojbu Hrvatske vojske. Ja ne mogu razumjeti odluku o operativnom rasporedu postrojbi Hrvatske vojske da inženjerska satnija nije smještana u Vukovaru. Zašto je to tako? Zašto je donijeta takva odluka? Ne želim se sada sa tim baviti. Ono što mogu obećati ovdje i kao potpredsjednik i kao ministar obrane, da ćemo još jednom razmotriti cjelovit operativni raspored Hrvatske vojske, što je vrlo bitno, vidjeti da li postoji mogućnost za raspored naše inženjerske satnije Hrvatske vojske u gradu, simbolu i obrane i pobjede u Vukovaru. Ja to podržavam. Mislim da je to i nacionalni interes i da je to u funkciji i nacionalne sigurnosti. Oružane snage Republike Hrvatske su uz policiju bile i potpora migrantskoj krizi i uređenje kampa Opatovac u općini Lovac. I u buduće spremni smo pružati pomoć koja bude potrebna u okviru resursa kojima raspolažemo za dobrobit ovog grada i županije Vukovarsko-srijemske. Hvala. Hvala kolega Krstičević. Sad dajem riječ ministru hrvatskih branitelja, kolegi Tomi Medvedu. Tomo, izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, gospođe i gospodo, kolegice i kolege ministri, gospodine župane, gospodine gradonačelniče. Ministarstvo hrvatskih branitelja u svome radu posebno težište stavlja na aktivnosti u gradu heroju, gradu Vukovaru, i ovdje ću izdvojiti samo neka
od tih pitanja. Prije svega, memorijalno-dokumentacijski centar Domovinskog rata u Vukovaru, koji je osnovan sa svrhom čuvanja sjećanja na Domovinski rat i bitku za Vukovar, a jedan je od osnovnih zadaća provedba programa obveznih dvodnevnih posjeta Vukovaru učenika osmih razreda osnovnih škola iz cijele Hrvatske radi učenja o vrijednostima Domovinskog rata i bitke za Vukovar. Broj učenika koji posjete memorijalni centar je 40.000 učenika godišnje, odnosno oko 300 učenika dnevno. Uložena sredstva u memorijalni centar iznose 64.967.000, od čega u 2016. godini 26.485.000. Planirani broj učenika u školskoj godini 2016-17 je 39.487. Ono što je posebno značajno za grad Vukovar i za status hrvatskih branitelja je stambeno zbrinjavanje hrvatskih branitelja koji je i stradalnika Domovinskog rata, koji se provode putem Državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje. U suradnji sa Državnim uredom za stambeno zbrinjavanje provodimo izvid raspoloživog stambenog fonda, a Ministarstvo hrvatskih branitelja je tijekom 2016. godine provelo anketu zainteresiranih hrvatskih branitelja za stambene smještaje na području Vukovara. U popunjavanju tih anketa sudjelovalo je 722 ispitanika iz 4 županije i 141 ispitanik je zainteresiran za tu dodjelu stana. Stoga će se pristupiti njihovom stambenom zbrinjavanju sukladno zakonu i listi prvenstva. Jednako tako, Ministarstvo hrvatskih branitelja zajedno sa Ministarstvom zdravstva pokrenulo je program preventivnih zdravstvenih pregleda hrvatskih branitelja. U Vukovaru u listopadu 2016. godine, dakle, preventivni sistematski pregledi koji se provode na području Vukovarsko-srijemske županije. Do sada je provedeno blizu 800 pregleda hrvatskih branitelja na području, odnosno u općoj bolnici Vukovar i općoj županijskoj bolnici Vinkovci. I želim još za kraj izdvojiti jedan od najvećih prioriteta i nastojanje intenziviranja pronalaska 309 nestalih osoba iz grada Vukovara, a za što smatramo i kao ključ značajnog napretka rješavanje otvorenih pitanja na tom području su odnosi između Republike Hrvatske i Republike Srbije, što je svakako i mora biti jedan od prioriteta ove vlade. Hvala lijepo. Hvala lijepa, ministre Medved. Sad bih molio zamjenika ministra zaštite okoliša i energetike, kolegu Šiljega, da uzme riječ. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Kolegice i kolege, poštovani domaćini, u resoru zaštite okoliša i energetike na području Vukovara provode se brojni projekti čiji je cilj unapređenje kvalitete života Vukovaraca. Od 2004. do danas pokrenuti su projekti zaštite okoliša i energetske učinkovitosti vrijedni više od 100 miliona kuna, za koje je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost odobrio sufinanciranje u iznosu od oko 80 miliona kuna. Ističem projekt sanacije odlagališta komunalnog otpada Petrovačka Dola, u sklopu kojeg je planirana gradnja sortirnice i pretovarne stanice, te sanaciju divljih deponija, te nabavu komunalne opreme i vozila. Navedeni projekti doprinijet će da grad Vukovar izgradi cjelovit sustav gospodarenja otpadom i poveća stupanj recikliranja. Na području grada pokrenuti su i projekti energetske učinkovitosti. Lani je fond odobrio sufinanciranje energetske obnove 315 kuća u kojima živi oko 1000 građana, investicija iznosi oko 22 miliona kuna, a udio koji sufinancira fond je 80%. Također, odobrena energetska obnova 4 zgrade vrijedna 4,7 miliona kuna. Ističem da smo pokrenuli projekt poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture grada Vukovara vrijedan 361,9 miliona kuna, koji se sufinancira iz EU fondova u visini od 70%. Jedan od velikih kapitalnih projekata zaštite od štetnog djelovanja voda je projekt uređenja toka rijeke Dunava od ušća Vuke do Vučedola, ukupne vrijednosti od 250 miliona kuna. I za kraj, Upravno vijeće Hrvatskih voda donijelo je također odluku o sufinanciranju troškova projekta obnove Vukovarskog vodotornja u iznosu od milijun kuna. Hvala lijepo.
Hvala kolega Šiljeg. Sad bih molio ministricu Žalac, ministricu regionalnog razvoja i fondova Europske unije da uzme riječ. Izvolite. Potpredsjednici, domaćini, župane, gradonačelniče, poštovani ministri, ministrice, evo što se tiče Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, krenula bih sa programom prekogranične i transnacionalne suradnje. Znači, na području grada Vukovara provedeno je ili se provodi ukupno 11 projekata s ukupno ugovorenim iznosom od 1.702.819 eura. Isto tako, na području Vukovarsko-srijemske županije provedeno je ili se provodi ukupno 28 projekata s ukupno ugovorenim iznosom preko 27 milijuna kuna. Što se tiče programa integrirane fizičke, gospodarske i socijalne regeneracije pilot područja malih gradova na ratom pogođenim područjima, intervencijski plan za Vukovar izraditi će se u sklopu projekta Tehnička pomoć za izradu intervencijskih planova gradova Beli Manastir, uključujući općinu Darda, Benkovac, Petrinja i Vukovar. O tome ću malo kasnije detaljnije reći. Što se tiče operativnog programa Regionalna konkurentnost 2007-2013, u okviru operativnog programa Regionalna konkurentnost za razdoblje 2007-2013 financirana su ukupno 4 projekta na području grada Vukovara u ukupnom iznosu od 46,7 milijuna kuna, od čega 35,5 milijuna kuna čine bespovratna sredstva. Tu bih naravno izdvojila da se radi o projektu razvoju novog turističkog proizvoda Eko-etno centar Adica Vukovar, BIC poduzetnički inkubator grad Vukovar, razvoj zaokruženog koncepta za potporu inovativnom i tehnološki orijentiranom poduzetništvu BIC Vukovar, proizvodnja drvenih gabica Smiljanić d.o.o. Što se tiče operativnog programa Kohezija i konkurentnost u ovoj financijskoj perspektivi, za razdoblje do sada su u gradu Vukovaru financirana 2 projekta ukupne vrijednosti 219.500 kuna. Isto tako, to je i ujedno iznos bespovratnih sredstava koji su dodijeljeni za ova 2 projekta. Projekti se odnose na izradu projektne dokumentacije za energetsku obnovu 2 osnovnih škola u Vukovaru, osnovna škola Mitnica Vukovar i osnovna škola Dragutina Tadijanovića Vukovar. Što se tiče otvorenih natječaja, moram evo i najaviti. U okviru operativnog programa konkurentnosti kohezija, opća županijska bolnica Vukovar i bolnica hrvatskih veterana može dobiti 50 milijuna kuna potpore iz operativnog programa. Predviđamo da će se u prosincu ove godine i ovaj projekt ugovoriti. Što se tiče poboljšanja pristupa primarnoj zdravstvenoj zaštiti s naglaskom na udaljena i deprivirana područja kroz ulaganja u potrebe pružatelja usluga zdravstvene zaštite na primarnoj razini, nositelj je Vukovarsko-srijemska županija, maksimalan iznos 11 milijuna 130 tisuća kuna. Što se tiče unapređivanje infrastrukture centara za socijalnu skrb kao podršku procesu deinstitucionalizacije faza 1, centri za socijalnu skrb u Vukovarsko-srijemskoj županiji su prijavitelji u maksimalnom iznosu 15 milijuna 120 tisuća kuna. Što se tiče unapređivanja infrastrukture za pružanje socijalnih usluga u zajednici osobama s invaliditetom kao podrška procesu deinstitucionalizacije, prihvativi prijavitelj iz Vukovarsko-srijemske županije, Centar za rehabilitaciju Mala Terezija Vinkovci, maksimalan iznos potpore 9 milijuna kuna. Modernizacija, unapređenje i proširenje infrastrukture studentskog smještaja za studente u nepovoljnom položaju smo upravo prije sjednice vlade potpisali na veleučilištu u ukupnom iznosu 23 milijuna kuna za osiguravanje smještaja studenata u nepovoljnom položaju, prije svega znači sa 108 smještajnih kapaciteta, i to je projekt koji će zasigurno oživjeti i strukturu studenata u gradu, i smatram da će se tim projektom možda otvoriti i dodatni sadržaj na samome sveučilištu. U konačnici studenti će postati i stanovnici, nadamo se, grada Vukovara u narednom razdoblju. Što se tiče pripreme i provedbe integriranih razvojnih programa temeljenih na obnovi kulturne baštine, pristigla prijava iz Županije Vukovarsko-srijemske jeste Franjevački samostan Vukovar i općina Drenovci, dakle ceste Zlatne niti, koje isto tako do kraja ove godine planiramo
ugovoriti. Što se tiče natječaja za razvoj poslovne infrastrukture, kako sam prethodno spomenula, obzirom da je grad Vukovar ima najbolji inkubator i najveći, možemo to tako reći, BIC u Vukovaru, na ulazu u Vukovar, onda smatramo da ovaj dio vezano za razvoj poslovne infrastrukture u svakom slučaju treba nadograditi postojeće projekte koji su financirani iz EU fondova kroz kompetentnost i razvoj malog srednjeg poduzetništva i povećanja razvoja novih proizvoda i usluga koji proizlaze iz aktivnosti istraživanja i razvoja. Isto tako, ono što želim naglasiti, podršku razvoju malom srednjem poduzetništvu u turizmu, povećanjem kvalitete i dodatne ponude hotela u doglednom vremenu. U okviru Interega prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija i prekogranične suradnje Hrvatska-Bosna, dakle Crna Gora, u ovoj financijskoj perspektivi raspoloživo je 15 milijuna eura i za drugi program 25 milijuna eura i odobravanje liste projekata isto tako očekujemo u drugom mjesecu 2017. Što se tiče planiranih projekata, kroz operativni program konkurentnosti i kohezija najavljujem sljedeće. Sustav prikupljanja i pročišćavanja otpadnih voda Vukovar. Projekt je započeo 2014. a planirani dovršetak 2019. godine. Ukupna vrijednost odobrenog projekta oko 48 milijuna eura. EU dio oko 34 milijuna eura. Uz napomenu da ugovoreni iznosi su nešto niži. Međutim, ovo su vrijednosti iz odobrene, dakle, projektne prijave. Projekt se provodi kroz dva programska razdoblja iz operativnog programa zaštita okoliša 2007-13, operativnog programa 2014-20, koji uključuje uređaj za pročišćavanje otpadnih voda te dio mreže odvodnje. Dio koji se financira iz operativnog programa konkurentnost kohezija procijenjen je na 15,7 milijuna eura, od čega je 11,1 milijun eura iz EU sredstava. Sljedeći projekt je arheološki park Vučedol. Procijenjena ukupna vrijednost je 12,5 milijuna eura. Nacrt studije izvodljivosti je izrađen. U tijeku je izrada idejnog projekta. Postupak dodjele odabira za operativni program se očekuje provesti tijekom četvrtog kvartala 2017. godine. Rekonstrukcija i elektrifikacija željezničke pruge Vinkovci-Vukovar. Ukupna vrijednost projekta je procijenjena na 63 milijuna eura. Priprema projekta kroz operativni program Promet 2007-13. Početkom 2017. godine bi trebao biti spreman za provedbu natječaja za izvođača. Postupka dodjele odabira za operativni program se očekuje provesti tijekom drugog kvartala 2017. Što se tiče programa integrirane fizičke, gospodarske i socijalne regeneracije pilot područja malih gradova na ratom pogođenim područjima koje sam samo spomenula, želim naglasiti da je intervencijski plan grada Vukovara u suradnji sa našim ministarstvom pripremljen i da će ići u sljedećim razvojnim temama. Obogaćivanje turističke ponude grada, potpora razvoju poduzetništva i poboljšanje društvene infrastrukture grada Vukovara u svrhu povećanja kvalitete života stanovnika. Tu isto tako već imamo 16 projekata koji su u pripremi i ukupna vrijednost za sve tri razvojne teme je 232 milijuna 100 tisuća kuna. I na kraju mi dozvolite da vas izvijestim o tome da Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara, koji je osnovan prema Zakonu o obnovi i razvoju grada Vukovara, je na razdjelu Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije u ukupnom iznosu 40 milijuna kuna na razini godine. I isto tako, znači, planiramo u narednom razdoblju sve projekte koji su, sukladno strategiji Vukovar 2020, isto tako financirati. Obzirom da fond je u principu vladin fond, u doglednom vremenu ćemo isto tako na sjednici vlade izvijestiti o aktivnostima fonda. Moram reći da sa 16.11. ugovorena sredstva kroz Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara su preko 95%. Znači, do 31.12. izvršenje će biti u 100%-tnom iznosu. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa, ministrice Žalac. Sada molim ministra poljoprivrede, kolegu Tolušića, da uzme riječ. Izvolite. Hvala predsjedniče, lijep pozdrav vama i mojim kolegama i kolegicama, poseban pozdrav mojim prijateljima, domaćinu gospodinu Penavi i naravno drugom domaćinu, županu gospodinu Galiću. Ja osobno smatram da je možda najbitniji operativni program, kad govorimo o EU fondovima, za obnovu Slavonije, pa tako i Vukovarsko-srijemske županije i grada Vukovara, pogotovo ovim ruralnim dijelovima, to je operativni program Ruralni razvoj, koji zapravo razvija našu poljoprivredu i ostavlja život u našim, ajmo reći, ruralnim područjima.
Iako smo do sada bili katastrofalno loši u provođenju tog programa, od 2,6 milijarde eura na raspolaganju koje nam jesu, povukli smo do sada 180 milijuna eura, znači nešto oko 7%. Vukovarsko-srijemska županija je tu pokazala značajne rezultate. Do sada je tu odobreno 106 projekata, odnosno dodijeljeno 106 odluka, izdanih odluka o dodjeli sredstava. Dobar dio njih je vezan i za veće poljoprivredne sustave. Mene više radi ovaj koji je vezan za naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva, koja su iznimno bitna zapravo za pravi opstanak i ostanak života na ovom području. 10 odluka za naše mlade poljoprivrednike koji se počinju baviti poljoprivredom, ali također tu su i mjere koje su pomogle u sanaciji poplava i svih onih elementarnih nepogoda koje su zadesile Vukovarsko-srijemsku županiju 2014. godine. Ono što bih ja napomenuo, do kraja godine će Ministarstvo poljoprivrede, naravno kroz svoju provedbenu agenciju, izdati novih odluka zapravo za ulaganja u naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva, ali i velike sustave vrijednih preko milijardu kuna, od čega će dio sredstava, ja bih rekao dobar dio, završiti ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji, pa i u gradu Vukovaru. Napomenuo bih da je Vukovarsko-srijemska županija prijavila i dva projekta navodnjavanja, to je projekt SOP od 700 hektara i projekt Blata Cerna 500 hektara, također na program ruralnog razvoja, te će oba dva biti financirana u 100% iznosu iz EU sredstava. Ono što bih još napomenuo, ono što je rekao i gospodin Galić, a također i gospodin Penava, imamo državne tvrtke, pa tako kao i tvrtku Hrvatske šume, koje zapravo velik dio svoje sirovine crpe iz Slavonije, pogotovo iz ovog bazena ovdje, a dalo bi se razgovarati da li su do sad na taj isti način vraćale tu sirovinu kroz finalni proizvod ovdje u Slavoniju i ovdje razvijali zapravo finalne preradbene kapacitete koje ćemo, nadam se, u budućnosti moći razvijati i u Vukovaru i na području Vukovarsko-srijemske županije. I to je moja zadaća kao ministra poljoprivrede i ono koje je nadređen Hrvatskim šumama, da vodim brigu posebice zapravo ovim područjima, i to ćemo u budućnosti definitivno činiti. Hvala. Hvala lijepa kolega Tolušić. Molim ministra Butkovića, ministra mora, prometa i infrastrukture, da uzme riječ. Hvala lijepo, poštovani gospodine predsjedniče, gospođo i gospodo potpredsjednici, kolegice i kolege, poštovani župane, poštovani gradonačelniče. Iznimno sam zadovoljan dosadašnjom suradnjom Ministarstva mora, prometa i infrastrukture s gradom Vukovarom i Vukovarsko-srijemskom županijom u pitanjima realizacije planiranih infrastrukturnih projekata važnih za unapređenje i razvoj prometnog sustava na području grada Vukovara i županije. Ovom prilikom istaknuo bih infrastrukturne projekte od osobitog značaja za ove krajeve, a koji su u nadležnosti Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Projekt rekonstrukcije državne ceste D2 u Vukovaru, put Kudeljarska ulica i ulica Priljevo. Projekt rekonstrukcije državne ceste D2 investitora Hrvatskih cesta, ukupne duljine 2,86 km, od izuzetne je važnosti za daljnji prometni ustroj gradske prometne mreže, posebno iz razloga što je cesta D2 sastavna gradska prometnica. Osim podizanja opće razine sigurnosti cestovnog prometa, realizacijom ovog projekta povećat će se ukupna širina kolnika, proširiti i izgraditi pješačke staze i prijelazi autobusna ugibališta, te urediti pješačko-biciklističke staze u dužini rekonstruiranog koridora D2. Uz to, na dionici će se izvesti i nova signalizacija. Procjena vrijednosti izgradnje je 30 milijuna kuna. Proveden je postupak, znači izrađena je projektna dokumentacija, ishodovane građene dozvole, raspisan je natječaj, ugovor je potpisan o izvođenju i ovih dana će početi radovi na cesti, rekonstrukciji ceste D2 u Vukovaru. Drugi projekt je projekt proširenja putničkog pristaništa Vukovar. Kao investitor ovo izvedi ovog radova zajednički surađuju Hrvatske vode i grad Vukovar, dok Lučka uprava Vukovar planira tijekom 2017. započeti izradu projektne dokumentacije. Projekt modernizacije i elektrifikacije pruge na dionici Vinkovci-Vukovar, što je spomenula moja kolegica ministrica regionalnog razvoja, uključuje rekonstrukciju i obnovu cijele jednokolosječne željezničke pruge duljine 18,7 km, rekonstrukciju pripadajućih kolodvora i stajališta, elektrifikaciju, osiguranje te svođenje željezničkog cestovnih prilaza u izradu i signalno-sigurnosnih i telekomunikacijskih uređaja. Procjenjena vrijednost radova je 71,8 milijuna eura, a sufinanciranje projekta planirano je u okviru operativnog programa konkurentnosti kohezija, uz udio sufinanciranje 85% Europskog fonda za regionalni razvoj.
U ovom trenutku, znači, projektiranje i ishođenje dozvola u završnoj fazi i natječaj za odabir izvođača planira se raspisati u prvom tromjesečnom 2017. godine, s time da je očekivano trajanje izvedbe ovog projekta predviđeno od druge polovice 2017. do kraja 2019. godine. Obilaznica grada Vukovara, slažem se s gradonačelnikom, Vukovar je jedini grad koji nema obilaznice, to je procijenjena vrijednost radova na 570 milijuna kuna. Trasa ceste je podijeljena na 4 faze izgradnje. Izrađeni su svi projekti. Dio građevinskih dozvola je ishodovan, dio nije. Ovisi o ovjeri parcelarskih elaborata koji su predani u katastar i to će naš dragi kolega Kušević malo pogurati. Pa ćemo onda u planovima Hrvatskih cesta osigurati faznu realizaciju tog vrlo značajnog infrastrukturnog projekta. Osim toga, Vlada je na sjednici 10. studenog 2016. usvojila odluku o sufinanciranju prve faze izgradnje ova Vlada dijela internih prometnica i platoa s odvodnjom u Memorialnom centru Domovinskog rata Vukovar, vrijednost investicije 2 milijuna kuna. Isto tako Hrvatske ceste provode taj projekat. Od ostalih velikih projekata u županiji, izgradnja istočne obilaznice Vinkovaca, procijenjena vrijednost izgradnje je 137 milijuna kuna u dvije faze. Raspisan je javni natječaj, on je pri kraju, sad smo pri odabiru izvođača, tako i taj veliki projekt kreće krajem ove godine. Također, konstrukcija državne ceste D55 u Vinkovcima, Zvonarska ulica, procjena vrijednosti izgradnje je 13 milijuna kuna, koja je isto tako u fazi ugovaranja. Evo, to su najvažniji projekti u sektoru mora, prometa i infrastrukture. Zahvaljujem. Hvala ministru Butkoviću. Sad molim kolegu Lovru Kuščevića, ministra graditeljstva i prostornog uređenja, da uzme riječ. Gospodine župane, gospodine gradonačelnice, kolegice i kolege, evo, mogu istaknuti da je jedan od najvećih poduhvata koje je Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja u proteklom periodu na području Vukovarsko-srijemske županije napravila, a to je obnova poplavljenog područja u Celferiji, u koje je uloženo preko 500 milijuna kuna, obnovljeno preko 1000 ili izgrađeno novih kuća. Samo u ovoj godini mi smo tamo izgradili preko 200 kuća, pomoćnih što glavnih objekata, što pomoćnih objekata. Također ovdje smo spominjali energetsku obnovu zgrada. Kolegica Žalac je kazala o obiteljskim kućama. Ja ovdje mogu naglasiti da smo za obnovu zgrada javnog sektora tijekom samo 2016. godine na području Vukovarsko-srijemske županije ugovorili 17 projekata obnove ukupne vrijednosti 19 milijuna kuna. A u okviru programa energetske obnove višestambenih zgrada na području županije ugovorili smo 23 projekta, dok smo u okviru programa energetske obnove komercijalne zgrade ugovorili 8 projekata vrijednosti preko 5,7 milijuna kuna. Unutar programa poticanja razvoja komunalnog gospodarstva, kapitalne pomoći za 2016. godinu osigurali smo za cijelu županiju 2 milijuna i 519 tisuća kuna, od čega smo za grad Vukovar osigurali 231 tisuću kuna. Evo i taj ugovor ćemo i danas i potpisati. Ministarstvo je sufinanciralo izradu prostorno-planske dokumentacije za gradove Vinkovci i Županja. Ovo su, ja bih rekao, vidljivi u brojkama, prepoznatljivi vidljivi projekti, no osim toga, tijekom 2016. godine ministarstvo je obavljalo niz poslova vezanih za pripremu projekata i izdavanje lokacijskih dozvola na području Županije i grada Vukovara za željezničku i cestovnu infrastrukturu, plinovode, eksploatacijske bušotine i vodne građevine. Evo, o tomu se i pričao kolega Butković. Dakle, ministarstvo usko surađuje, to su projekte od državnog značaja, naša uprava izdaje dozvole i mi smo prvi partner svim javnim firmama koje evo vode te projekte. Posebno i sa posebnim ponosom mogu istaknuti zajedničku suradnju sa gradom i sa projektantom u procesu planiranja obnove vodotornja, koji je vrlo zahtjevan projekt, kako zbog, mislim, preko 600 granata koje je primio, dakle, statički vrlo zahtjevan, tako i zbog njegovog samog značaja vodotornja. Što se tiče idućeg razdoblja, mi ćemo i dalje aktivno sudjelovati u izradi dokumentacije i ishođenju akata za svih ovih projekata koje su kolege nabrojali. Očekujemo veliki odaziv na naše javne pozive koji upravo idu i to za obnovu odgojno-obrazovnih ustanova, javnih i stambenih zgrada. Također, početkom godine ćemo ponovno raspisati natječaj za program kapitalne pomoći gradovima i općinama za poticanje razvoja komunalnog gospodarstva i standarda, te očekujemo evo vaš veliki angažman da se i županije, općine, dakle i gradovi jave na to kako bi mi, ministarstvo, mogli vas i dalje pratiti. Evo, mislim da je toliko za početak dovoljno.
Hvala lijepa kolegi Kuščeviću. Sada bih zamolio ministra turizma, kolegu Garija Cappellija, da uzme riječ. Hvala lijepo predsjedniče, kolegice i kolege, poštovani župane, gradonačelniče. Turizam predstavlja za Vukovar i Vukovarsko-srijemsku županiju priliku za intenziviranje razvoja, ulaganje i povezivanje različitih industrija kroz plasiranje proizvoda i usluga u turizmu. Do sada je kontinentalni turizam činio svega 2% turističkog prometa u Hrvatskoj, no mjerama kao što je uvođenje CRO kartice, koje je u programu vlade, razvit će se naročito kulturni i zdravstveni turizam, koji je dakle u programu rada vlade i tu ćemo jačati u svakom slučaju kontinentalni dio turizma. Kroz naš program Konkurentnost turističkog gospodarstva, čiji su korisnici subjekti malog gospodarstva, obiteljska poljoprivredna gospodarstva te privatni iznajmljivači, tijekom posljednje 3 godine Ministarstvo turizma sufinanciralo ukupno 14 projekata s područja Vukovarsko-srijemske županije, od čega ih je najviše sufinancirao ove godine. Za 10 projekta izdvojeno je 500.000 kuna. Kroz program Fond za razvoj turizma, čija su sredstva namijenjena javnom sektoru, županijama, gradovima i općinama, za investicije, uređenje plaža, izgradnju centara za posjetitelje ili interpretacijskih centara, kao i uređenje odmorišta ili vidikovca na cikloturističkim rutama. Od 2013. do 2015. godine izdvojeno gotovo 2 milijuna kuna, i to za 6 projekata s područja Vukovarsko-srijemske županije. Od toga 2 su projekta s područja grada Vukovara, uređenje višenamjenske dvorane u putničkom pristaništu Vukovar, te uređenje i opremanje Eurovelo 6 biciklističke rute na potezu od Luke Vukovara do ušća Vuke. Potpore putem ovog programa za ovu godinu još nisu dodijeljene, ali će uskoro biti odabrani projekti koji će predstavljati povjerenstvu i od kojih će najbolje biti i odobreni. Pri tome će biti pozvani predstavnici grada Vukovara za prezentaciju projekata opremanja 2 biciklističkih odmorišta te interpretacijskog centra Vodotoranj. Iz ovog programa po prvi puta financiramo i uređenje plaža na kontinentu. Osim ovih financijskih potpora, aktivni smo u projektu Muzeja Vučedola, čiji je nositelj Ministarstvo kulture. U tom smislu osmišljen je edukacijski program Turistički interpretator Vučedolske kulture, koji je proveden na Vukovarskom veleučilištu i u suradnju s Algebrom. A troškove edukacije 10 interpretatora na stranim jezicima financira glavni ured Hrvatske turističke zajednice. Ministarstvo turizma u narednim će godinama nastavi s mjerama i programima poticaja razvoja i stvaranja novih turističkih ponuda, a koji će biti usmjerenje velikom dijelu na omogućavanje konkurentnog poslovanja i korištenja turističkih potencijala i u Vukovarsko-srijemskoj županiji, a koje mogu uvelike doprinijeti razvoju čitavog gospodarstva u županiji kroz povećanje standarda građana, stvaranja novih radnih mjesta i samim time poboljšanja demografskih i socijalnih prilika. Hvala lijepo. Hvala kolega Cappelli. Sad molim kolegicu Nadu Murganić da uzme riječ. Izvolite, ministrice. Zahvaljujem poštovani predsjedniče, poštovani župane, gradonačelniče, potpredsjednici, cijenjene kolegice i kolege. Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku skrbi o građanima Vukovara u skladu sa Zakonom o socijalnoj skrbi i drugim zakonima u nadležnosti ovog ministarstva kroz Centar za socijalnu skrb i kroz ustanove. U Vukovaru djeluju i 2 udruge. Jedna je udruga odraslih koja brine o odraslima sa intelektualnim teškoćama, koji također imaju za svoje usluge sklopljen ugovor sa o pružanju usluga sa ovim ministarstvom. Danas smo učinili korak dalje u smislu i u cilju trajnijeg rješavanja potreba građana i građanki grada Vukovara. U ime ministarstva sklopila sam ugovor sa udrugom roditelja djece s poteškoćama u razvoju Vukovarski leptirići, sa ciljem financiranja i pružanja usluga za djecu s teškoćama u razvoju radi provedbe neurorazvojnih i rehabilitacijskih postupaka. Sredstva su osigurana sa pozicijama proračuna nadležnog ministarstva i mogu, ovisno o broju izvršenih usluga, doseći iznos između 900 tisuća do milijun kuna. I za kraj istaknut ću zbog čega je važan ovaj ugovor. Prvo, zbog toga što djeca sa teškoćama u razvoju radi posebnih specijalističkih vježbi i terapija ne moraju napuštati svoj grad, ne moraju odlaziti u velike centre koja su čak jako udaljena, jer takove terapije se provode u Osijeku, čak i u gradu Zagrebu. A drugi značajan razlog je i to
što će mladi stručnjaci deficitarnih zanimanja i zvanja, defektolozi, logopedi, viši fizioterapeuti i psiholozi koji sada volontiraju, kroz ovaj ugovor moći ostvariti sredstva za svoje plaće i mlade stručnjake koji imaju dobre edukacije, a imaju i dodatne specijalističke edukacije, moći ćemo zadržati u gradu Vukovaru. Hvala. Zahvaljujem ministrici Murganić. Sada molim ministricu kulture, doktoricu Obuljen Koržinek, da uzme riječ. Predsjedniče, danas spomenuli ste uvodno da je održavamo sjednicu u dvorcu ELC, obnovljenom Gradskom muzeju Vukovar. Obnovljena cjelina, spomenička cjelina Gradskog muzeja Vukovar i Gradski muzej Vukovar zapravo su dio jednog velikog projekta istraživanje, obnova i revitalizacija kulturne baštine Ilok Vukovar Vučedol, Vlade Republike Hrvatske, Ministarstvo kulture i razvojne banke Vijeća Europe, koji se odvijaju u razdoblju od 2004. do 2014. i u okviru kojeg je obnovljeno kulturne baštine u iznosu od oko 300 milijuna kuna. Taj projekt obuhvatio obnovu povijesne jezgre grada Vukovara, gradski muzej, obnovu kompleksa dvorca ELC, izgradnju muzeja Vučedolske kulture, obnovu povijesne jezgre grada Iloka sa zidinama i dvorcem Odeskalki, te stalnim postavom muzeja grada Iloka. Realizacijom ovog projekta željeli smo u prvom redu osigurati cjelovitu obnovu vrijedne kulturne baštine, ali i stvoriti pretpostavke za nove oblike razvoja. Spomenuli ste uvodno nagradu koju je dobio ovaj muzej i ja bih željela reći da je to nagrada koja je dobivena za uspješno uključivanje lokalne zajednice u rad muzeja i to realizacijom više od 100 projekata od trenutka 1997. kad je ova zgrada još bila ruševina pa do danas kada se nalazimo u obnovljenom dvorcu. Ovime je potvrđeno kako kulturna baština i muzej mogu postati prava središta kulturnog i društvenog života, pa bih još jednom na tome čestitala ravnateljici i svim njenim suradnicima. Ministrica Žalac je spomenula ulaganje u arheološki park Vučedol. Mi nastavljamo s projektima u ovoj županiji. To je strateški projekt Ministarstva kulture. On će se realizirati u sljedećim godinama, a ove godine je iz sredstava Ministarstva kulture osiguran otkup dakle, na mjesta na kojem će se dalje razvijati arheološki park. I na kraju, ja bih samo željela naglasiti kako je završena i obnova zgrade Državnog arhiva, a u 2017. godini će iz sredstava Ministarstva kulture biti završeno i opremanje arhiva, čime će Državni arhiv u Vukovaru napokon dobiti adekvatan prostor za rad. Hvala vam. Zahvaljujem ministrici Obuljen. Evo, drage kolegice i kolege, gradonačelniče, župane, mislim da smo sa ovim predstavljanjem do sada postignutoga, ali evo i sa vašim izvješćem koje je vrlo jasan apel da i ova vlada treba učiniti dodatne napore. Želim se zahvaliti svim ranijim vladama Republike Hrvatske i drugim institucijama koje su pomogle, vidimo, u brojnim segmentima i kroz europske fondove i Vukovarsko-srijemsku županiju i grad Vukovar. Ali je trajna zadaća da to nastavimo. Mislim da su brojke koje ste pokazali i u demografskom pogledu i u gospodarskom pogledu poticaj da pružimo ruku i to će, siguran sam, ova hrvatska vlada sa svim njenim članicama i članovima i parlamentarna većina, ali vjerujem i druge stranke u Republici Hrvatskoj, sa zadovoljstvom učiniti. S ovim bi zaključili prvu točku dnevnog reda i sada prelazimo na nekoliko konkretnih odluka koje smo predvidjeli za današnju sjednicu vlade. Najprije, prijedlog odluke o osnivanju povjerenstva za proglašenje grada Vukovara mjestom posebnog pijeteta. I ministar Medved i ja smo uvodno već kazali koji je osnovni cilj ove odluke. Predlaže se povjerenstvo. Smatramo da Vukovar sa svojom poviješću, sa svojim stradanjem zaslužuje upravo ovakvo povjerenstvo koje će raditi na tome da se donese odgovarajuća odluka, da se sjećanje, ali isto tako i koncept mirne reintegracije, pomirbe, suživota, budućnosti, osobito sa predstavnicima srpske manjine u ovome gradu, dovede na razinu koja odgovara drugom desetljeću 21. stoljeća, koja odgovara
europskom duhu kojeg zagovaramo, uz najveće poštovanje koje možemo dati prema žrtvi svih hrvatskih branitelja i onih koji su pali za slobodu Hrvatske. Predlažem da usvojimo navedenu odluku. Tko je za? Hvala. Konstatiram da je odluka usvojena. Sada bih zamolio ministra državne imovine, kolegu Marića, da predstavi zaključak u vezi s darovanjem nekretnina u vlasništvu Republike Hrvatske gradu Vukovaru. Izvolite. Hvala lijepa, predsjedniče. Grad Vukovar podnio je zahtjev Ministarstva državne imovine za darovanje nekretnina ukupne površine 28.467 metara kvadratnih u svrhu ostvarenja programa od općeg javnog interesa. Ministarstvo državne imovine predlaže vladi zaključak o darovanju traženih nekretnina, a ministarstvo će sve potrebne mjere za darovanje provesti do 31. prosinca ove godine. Ovim darovanjem grad Vukovar će moći realizirati ugovor u okviru programa Inteligentna energija u Europi, koji je zaključio ugovor sa Europskom izvršnom agencijom za konkurentnost i inovacije. Hvala lijepa. Otvaram raspravu. Ukoliko nema, tko je za? Hvala. Konstatiram kako smo usvojili prijedlog zaključka kojeg je izložio kolega Marić. Prelazimo na treću točku dnevnog reda. Na četvrtu točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o sufinanciranju izgradnje komunalnog pristaništa Marina u Vukovaru. Molim ministra Butkovića da je predstavi. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Predloženom odlukom odobravaju se financijska sredstva u iznosu od 7 milijuna kuna bez PDV-a, odnosno 8,75 milijuna kuna sa PDV-om, u svrhu sufinanciranja izgradnje komunalnog pristaništa Marina u Vukovaru, a koja će se osigurati na razdjelu Ministarstva mora, prometa i infrastrukture pri izradi državnog proračuna Republike Hrvatske za 2017. godinu sa projekcijama za 2018. i 2019. Lučka uprava Vukovar kao javna ustanova osnovana od strane Ministarstva mora, prometa i infrastrukture nositelj je projekta izgradnje komunalnog pristaništa Marina u Vukovaru. U suradnji sa povjerenstvom imenovanje od strane grada Vukovara Lučka uprava realizirala je izradu kompletne projektne dokumentacije za komunalno pristanište, koncepcijsko rješenje, elabora zaštite okoliša te glavni projekt. Područje zahvata pozicionirano je uz desnu obale rijeke Dunav, od RKM-a 1331+300 do RKM-a 1332+0. Komunalno pristanište na rijeci Dunav predviđeno je kao objekt čija je svrha privez rekreacijskih plovila građana grada Vukovara, kao i prihvat manjih plovila s ciljem stvaranja preduvjeta za razvoj prometa na Dunavu. Osim toga, svrha pristaništa je i ostvarivanje zakonskih uvjeta za provođenje reda u pristaništu, kao i nadzor nad obavljanjem lučkih usluga. U poslovnom, građevinskom i funkcionalnom pogledu pristanište čini jedinstvenu cjelinu s mogućnošću prilagodbe kapaciteta zahtjevima korisnika. Projektom je predviđeno 140 priveznih mjesta za plovila s pontonima za privez istih koji će biti položeni paralelno s obalom, ukupne duljine 265 metara. Osim navedenih pontona, planira se izgradnja oslonca sa pristupnim mostom okomito na obalu duljine 48 metara. Izvedba radova na pristaništu planirana je tijekom 2017. godine, kada se planira i provedba tehničkog pregleda i ishođenje uporabne dozvole. Procijenjena vrijednost ukupne investicije uređenja vezova, izgradnje komunalnih priključaka, pristupne ceste i uređenja lokacije iznosi 12 milijuna kuna s PDV-om. Hvala ministre Butković. Tko je za ovu odluku? Hvala. Utvrđujem da je vlada prihvatila odluku kako je predstavio ministar Butković. Prelazimo na petu točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu zaključka u vezi s izradom programa obnove komunalne i elektroenergetske infrastrukture grada Vukovara za razdoblje 2017-2021. Ponovno molim ministra Butkovića da je predstavi. Izvolite. Hvala lijepo. Predlaže se Vlade Republike Hrvatske donošenje ovog zaključka kojim se zadužuju Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja, Ministarstvo zaštite okoliša i energetike, Ministarstvo državne imovine, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, grad Vukovar, društva Hrvatske ceste d.o., Hrvatska elektroprivreda d.d. i Hrvatske vode, da u okviru svojih nadležnosti osiguraju pripremu izrade programa obnove komunalne infrastrukture grada Vukovara za razdoblje 2017. do 2021. godine.
Program će se izraditi s ciljem zaštite života i zdravlja ljudi, njihove imovine, te stvaranja boljih uvjeta za život i razvoj gospodarstva na području grada Vukovara. Održivog razvoja uz poboljšanje životnih uvjeta izgradnjom predviđenih infrastrukturnih i drugih projekata, mostova, prometnica, vodnih građevina i drugo, vodeći računa o prihvatljivosti istih za okoliš. Stvaranje uvjeta za razvoj turizma, sporta i rekreacije, te stvaranje uvjeta za unapređenje i razvoj svih vidova prometa. Ovim zaključkom zadužuju se sva tijela da u okviru svoje nadležnosti planiraju potrebna sredstva za izradu i provedbu predloženog programa u svojim financijskim planovima za naredno razdoblje. Za koordinaciju svih aktivnosti i dionika vezano za izradu programa koordinirat će Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. U svrhu provođenja zaključka nadležna tijela potpisat će nakon sjednice Vlade sporazum o međusobnoj suradnji na izradi programa. Hvala lijepa, kolega Butković. Evo, nakon sjednice Vlade uslijedit će i potpisivanje ovoga sporazuma. Tko je za? Hvala. Konstatiram da je Vlada usvojila navedeni zaključak. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu zaključka u vezi s obnovom Vukovarskog vodotornja, pa bih molio ministra financija, kolegu Marića, da je predstavi. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče Hrvatske vlade, uvaženi potpredsjednici, kolegice i kolege ministri, poštovani domaćini, hvala lijepo na gostoprimstvu. Prije svega, Vukovarski vodotoranj je priča o Domovinskom ratu, simbolu otpora i prkosa, stradavanja i zajedništva. A nadasve to je zalog za budućnost u kojoj neće nestati sjećanja i ponos na grad Vukovar i njegov doprinos za neovisnu i slobodnu Republiku Hrvatsku. Obnova Vukovarskog vodotornja od općeg je interesa za Republiku Hrvatsku. Procijenjeni troškovi obnove Vukovarskog vodotornja koji uključuju objekt, okoliš i vanjski auditori iznose 31 milijun kuna, uključujući s PDV-om. Financijska sredstva za obnovu u dijelu su osigurana iz donacija. Razlika do ukupnog iznosa potrebnog za obnovu Vukovarskog vodotornja, a najviše do 18,5 milijuna kuna, osigurat će se iz državnog proračuna Republike Hrvatske, razdjela Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, glava Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara, na projektu K900001, razvojni projekti Vukovara. Za provedbu ovog zaključka zadužuje se Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, a slijedom svega navedenog predlažemo da Vlada Republike Hrvatske donese predmetni zaključak. Hvala. Hvala lijepa ministru Mariću. Mislim da je to vrijedan doprinos. Još jednom pozdravljam inicijativu koju ste vodili u Hrvatskoj tijekom proteklih mjeseci. Zahvaljujem svima onima koji su pridonijeli prikupljanju sredstava. Tko je za usvajanje predloženog zaključka? Zahvaljujem. Ovim smo apsolvirali točke dnevnog reda koje se odnose specifično na Vukovar. Pozdravljam ovdje i čelnika Ureda za Hrvate izvan Hrvatske, kolegu Milasa, koji je također Vukovarac i hrvatski branitelj, koji je također s nama na ovoj sjednici. Prelazimo na sedmu točku dnevnog reda i sada bih zamolio zamjenika ministra zaštite okoliša i energetike, kolegu Šiljega, da predstavi prijedlog odluke o davanju suglasnosti na odluku Upravnog odbora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, kojom se odobrava korištenje prekoračenja po transakcijskom računu fonda otvorenom kod HPB-a. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Dakle, krajem kolovoza Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost je zatražio od Vlade Republike Hrvatske odobrenje prekoračenja po transakcijskom računu u iznosu od 100 milijuna kuna kako bi mogao podmiriti obaveze prema izvođačima radova na projektima energetske obnove kuća i zgrada. Međutim, dubinskom analizom nakon te odluke pokazalo se da su obaveze Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost puno veće i da bi deficit u proračunu za 2016. godinu mogao iznositi i 500 milijuna kuna. Zbog toga fond od Vlade traži novo prekoračenje po transakcijskom računu u iznosu od 400 milijuna kuna, budući da prethodno prekoračenje pokriva tek petinu deficita. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost je prisiljen na ovakav poslovni potez, prije svega zbog nerealnog planiranja bivšeg menadžmenta. Naime, riječ je o tome da je bilo financijskim planom planirano 450 milijuna kuna, ugovoreno je radova preko 760 milijuna kuna. Te slijedom toga predlažem Vladi Republike Hrvatske da donese odluku koju ste istakli u uvodu. Hvala. Zahvaljujem, kolega Šiljek. Predlažem da usvojimo sugeriranu odluku. Tko je za? Hvala. Utvrđujem da je Vlada donijela ovu odluku. Prelazimo na osmu točku dnevnog reda.
Riječ je o nacrtu prijedloga zakona o ovlasti Vlade Republike Hrvatske da uredbama uređuje pojedina pitanja iz djelokruga Hrvatskog sabora. Riječ je o redovitom prijedlogu odluke koji se donosi za ono razdoblje kada Hrvatski sabor ne zasjeda. Molim potpredsjednika Vlade i ministra uprave, kolegu Kovačića, da obrazloži ovaj prijedlog zakona. Izvolite. Hvala. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovane kolegice i kolege, poštovani gradonačelniče, poštovani župane. Dakle, ovim prijedlogom zakona, kao što je predsjednik već rekao, daju se ovlasti Vladi da uređuje pojedina pitanja iz djelokruga Hrvatskog sabora kada Hrvatski sabor ne zasjeda. Dakle, od 15. prosinca 2016. godine do 15. siječnja 2017. godine te od 15.7. do 15.9. 2017. godine Vlada može uredbama uređivati pojedina pitanja, kao što smo već rekli, iz djelokruga Hrvatskog sabora, osim donošenja izmjena proračuna, propisivanja poreza, te svih onih pitanja koji su prema Ustavu Republike Hrvatske, može ih uređivati isključivo Hrvatski sabor. Koordinacija za upravu i pravosuđe je verificirala stav stručne radne skupine, te je predložila Vladi da ovaj prijedlog zakona uputi Hrvatskom saboru na donošenje po hitnoj proceduri. Hvala. Hvala lijepa potpredsjedniku Kovačiću. Riječ je o rutinskom i uobičajenom zakonu. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da je Vlada utvrdila ovaj zakonski prijedlog. Prelazimo na 9. točku dnevnog reda, koja ima 5 podtočaka. One su vezane uz izmjene i dopune državnog proračuna za 2016. godinu s projekcijama za 2017. i 2018. Molim ministra financija Marića da ga obrazloži. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Nakon provedenih parlamentarnih izbora u rujnu 2016. godine, Hrvatski sabor u svom novom sazivu donio zakon o ustrojstvu i djelokrugu ministarstva i drugih središnjih tijela državne uprave, a u studenom 2016. i zakon o izmjenama i dopunama Zakona o ustrojstvu i djelokrugu ministarstva i drugih središnjih tijela državne uprave. Ove izmjene jedan su od glavnih razloga izmjena i dopuna državnog proračuna Republike Hrvatske za 2016. godinu. Krenut ću obrazloženje sa makroekonomskim kretanjima, to su sigurno, možemo reći u onom segmentu drugih razloga zašto idemo u ove izmjene i dopune, jer su krenuši od bruto domaćeg proizvoda do sada svi makroekonomski pokazatelji iznad onih originalnih očekivanja. Bruto domaći proizvod, podatke koje imamo, je za prvih 6 mjeseci rast ostvaren od 2,7%. Svi ili većina visokofrekventnih pokazatelja za treće tromjesečje ukazuje na nastavak tih trendova, pa tako ću spomenuti da industrijska proizvodnja u prvih 9 mjeseci raste za 4%, promet od trgovine na malo za 3,8%, a konačno i 2016. godine vidimo i oporavak građevine i građevinskih radova za 2,8%. Rekordna je turistička sezona i za nas. Fizički pokazatelji koje danas imamo, broj noćenja turista u porastu za 8,6. Ono što posebno raduje, sigurno to je to i označeno kao jedan od ključnih prioriteta naše vlade, je naravno i rast zaposlenosti. Administrativni izvori sugeriraju rast od 1,8. Anketa koja malo kasni u odnosu na objave je na 0,9% rasta. Svi ti makroekonomski pokazatelji i ti trendovi su se pozitivno prelili i na ostvarenje prihodne strane proračuna. Ukupna prihodna strana proračuna prema ovome prijedlogu izmjena i dopuna državnog proračuna za 2016. godinu je veća za 1,5 milijuna kuna u odnosu na originalno planirano iz ožujka mjeseca ove godine. Poglavito tu se vidi porast prije svega prihoda od poreza na dobit za 1,2 milijuna, te posebnih poreza i trošarina na duhan, poglavito na duhan i energente za 725 milijuna kuna, dok također rastu i prihodi u odnosu na originalni plan od imovine u iznosu od 640 milijuna kuna. S druge strane, rashodi državnog proračuna, unatoč izbornoj godini, odnosno prijevremenim parlamentarnim izborima, zadržali smo ih pod kontrolom i ovim prijedlogom sve izmjene koje se predlažu zapravo ne utječu na rast ukupne razine rashoda. Ako pogledate tablicu u obrazloženju i samom prijedlogu izmjena i dopuna državnog proračuna, vidjet ćete da oni rashodi iz takozvanih općih izvora, dakle oni koji stvaraju deficit, imaju nultu promjenu. Dakle, ukupna razina rashoda se ne mijenja, dok kada njima uvrstimo i dodamo takozvane vlastite namjenske i prihode od pomoći, odnosno rashode financirane iz pomoći, ukupna razina rashoda se smanjuje za nekakvih 700 milijuna kuna. Dozvolite u kratkim crtama samo da napomenem koji su to glavne kategorije rashodne strane proračuna
koji se unutar tih limita o kojima sam rekao mijenjaju. Prije svega imamo jedne poraste na razini pojedinih rashoda za zaposlene u Ministarstvu obrane i Ministarstvu unutarnjih poslova. S druge strane, na materijalnim rashodima na kojima također vidimo pojedine stavke koje bilježe rast, prije svega su vezane za naše dugove i na neki način za ostatke iz prošlosti. Imamo jedno dugovanje prema financijskoj agenciji i to za sustav centralnog obračuna plaća i za sustav nadzora potrošnje plinskog ulja za namjene u poljoprivredu u iznosu od 58 milijuna kuna. Potom imamo jednu sudsku presudu od ove godine koja je dugo vremena bila na sudu, a na kraju je ishod protiv Republike Hrvatske, dakle šteta nastala tužiteljima uslijed nezakonitog i nepravilnog rada u postupku kuponske privatizacije. Ovim izmjenama i dopunama predlažemo da se 2016. isplati 263,2 milijuna kuna od ukupnog iznosa od nešto preko 400 milijuna kuna. Tu je također i predviđeno povećanje sredstava za Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje za podmirenje obveza HZZO-a za troškove naknada bolovanju u iznosu od 135 milijuna kuna. Te također, uz povećanje transfera Hrvatskim cestama i autocestama, predviđeno je povećanje iznosa pomoći koji se dodjeljuje jedinicama lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, u iznosu 20 milijuna kuna. I to jedinicama područne, odnosno regionalne samouprave, sa statusom potpomognutog područja za 9,1 milijun kuna, a jedinicama lokalne samouprave sa statusom brdsko-planinskih područja, koje temeljem Zakona o regionalnom razvoju Republike Hrvatske iz 2014. nisu stekle status potpomognutog područja, osigurana je dodatna pomoć u iznosu od 10,9 milijuna kuna. Da bismo mogli sve ove povećanja pojedinih rashodnih stavki iskompenzirati tako da ukupna stavka rashoda ne probija, što sam rekao i na samom početku, posebno mi je zadovoljstvo reći da imamo i naravno neke uštede od inih, posebno treba istaknuti, dakle, uštede na razini subvencija u iznosu od 43,3 milijuna kuna, a ono što mislim da nas sve skupa treba još više radovati su uštede i smanjenje ukupnih financijskih rashoda za ovu godinu za 318 milijuna kuna. To je rezultat između ostalog, naravno, i aktivnog, transparentnog, a u konačnici i efikasnog upravljanja javnim dugom, gdje smo unatoč postojećem kreditnom rejtingu i svim izazovima s kojima se suočavamo uspjeli napraviti ovako značajnu uštedu od preko 300 milijuna kuna samo na stavki kamata. Također ove godine 193 milijuna kuna manje u odnosu na plan su naša izdvajanja za proračun Europske unije. Kada to sve skupa sumiramo, a dodamo naravno izvan proračunske fondove, unatoč prethodnoj točki koju je kolega Šiljeg obrazložio, dakle, i na razini izvanproračunskih fondova, a i na razini lokalne samouprave vidimo bolje rezultate od originalno planiranih, pa dozvolite da sumiram sve skupa što se tiče manjka općeg proračuna. Ukupni manjak državnog proračuna u odnosu na planiranih, originalno planiranih 7,5 milijardi kuna, prema ovom novom planu iznosi 5,3 milijarde kuna. Dakle, smanjujemo ga za 2,1 milijardu kuna. Što se tiče ukupnog manjka izvan proračunskih fondova, sa ukupnog prvotnog planiranih 1,240 milijuna, novi plan je deficit od 972 milijuna kuna. Dakle, dodatnih 250 smanjenja. A što se tiče jedinica lokalne i područne samouprave, originalni plan je predviđao njihov deficit od 500 milijuna kuna, realizacija do sada i njihovi financijski planovi, odnosno rebalans, do kraja godine su predviđanja na plus od 600 milijuna kuna. Sve u svemu, kada sve skupa zbrojimo, dakle, deficit prema novčanom načelu, prema nacionalnoj metodologiji opće države u odnosu na originalno planiranih 9,2 milijarde kuna je 5,7 milijardi kuna. Dakle, ukupno smanjenje deficita je 3,5 milijarde kuna u odnosu na originalno planirano. U brojkama, odnosno u postocima BDP-a, dakle, sa originalnih 2,7% bruto domaćeg proizvoda u smislu opće države, prijedlog prema ovome planu je minus 1,7% bruto domaćeg proizvoda. Ako uzmemo u obzir da je ovo nacionalna metodologija, ako probamo prevesti na metodologiju Europske unije, ESA 2010, to je manjak od 1,6% bruto domaćeg proizvoda. Dozvolite mi kad spomenjem upravo metodologiju ESA 2010, ovo je najniža razina deficita u posljednjih 10 godina praktički od kad vodimo metodologiju po ESI. Ako idemo i dalje u prošlost, mislim da bi isti zaključak mogao vrijediti. Tako da u svakom slučaju 2016. godina, i meni je naravno drago da to mogu između ostalog i iz Vukovara
objaviti je sigurno iz perspektive javnih financija jedna sjajna godina, a naravno učinit ćemo sve da ista takva bude i 2017. godina. Hvala lijepo. Zahvaljujem ministru financija kolegi Mariću. Evo za raspravu se javila potpredsjednica Vlade i ministrica gospodarstva Martina Dalić. Izvolite. Hvala lijepo. Pa mislim da je ovo trenutak čestitati kolegi Mariću i svim ostalim kolegama, resornim ministrima na ovome rezultatu, planiranom rezultatu za 2016. godinu, koji najavljuje ono o čemu smo puno govorili, ono što se je često i tražilo, a to je smanjivanje deficita i plan za konačan, mislim, plan za 2016. godinu i očekujem da će i izvršenje biti u skladu s njim, osigurava upravo to. Snižavanje deficita i posljedično tome snažan doprinos snižavanju duga i time ispunjenju jednog od temeljnih makroekonomskih ciljeva ove vlade, ali ono što u ovom trenutku mislim da treba reći i mislim da treba podcrtati da smjer koji rebalans proračuna za 2016. daje treba zadržati i u godinama koje dolaze pred nama kako bismo i konačno u drugom dijelu mandata osigurali uravnotežen proračun i time u stvari raspravu i brigu o kretanju javnog duga jednom za svagda, dopustite mi da se tako izrazim, skinuli sa dnevnog reda vlade, a isto tako i umanjili teret zaduženosti države, što je naravno ne samo problem vlade, nego problem svi u nas. Tako da evo, dopustite još jednom čestitke kolegi Mariću, ali i svim ministrima i uvjerenje da ćemo na ovome putu i ovome trendu nastaviti i prilikom pripreme proračuna za 2017. Hvala lijepa potpredsjednici Dalić. Evo ja se pridružujem čestitkama i vama i ministrima i naravno kolegicama i kolegama u prijašnjoj vladi tijekom ove godine koji su sigurno pridonijeli ovim rezultatima i bit će nam svima poticaj za dalje, a naravno i za izlazak iz procedure prekomjernog proračunskog manjka koji je jedan od ciljeva naše ekonomske politike, a naravno i kasnije procedure makroekonomskih neravnoteža. Tko je za predloženi prijedlog? Hvala, konstatiram da smo ga usvojili, dakle izmjene i dopune državnog proračuna za 2016. godinu. Prelazimo na 10. točku dnevnog reda, nacrt konačnog prijedloga zakona o izmjenama i dopuni zakona o izvršavanju državnog proračuna Republike Hrvatske za 2016. godinu. Također molim ministra Marića da ga predstavi. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Evo, dozvolite da se naravno osvrnem i na riječi potpredsjednice vlade, naravno uz ovo što je također spomenuto, dakle smanjivanje deficita, mislim da i ovaj konačan prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o izvršavanju državnog proračuna Republike Hrvatske za 2016. godinu će potvrditi i između ostalog i njene rečenice i riječi, jer u skladu sa ovim smanjivanjem manjka kako državnog, tako i proračuna opće države, naravno da su i potrebe za zaduženjem na inozemnom i domaćem tržištu korigirane, pa tako sa originalnih 23,9 milijardi kuna za 2016. predlaže se iznos od 19 milijardi kuna, također su smanjene i tekuće otplate glavnice državnog duga sa planiranih 17,4 na 17 milijardi. Došlo je naravno i do korekcije, odnosno mijenja se i visina zaduženja i tekuće otplate za izvanproračunske korisnike, a već sam u prethodnom izlaganju spomenuo da imamo određenih korekcija i predloga korekcija za pomoći jedinicama lokalne i područno regionalne samouprave. Ovim se zakonom mijenja iznos proračunske zalihe. Napomenut ću i danas imamo isto jednu od točaka da smo ovogodišnju proračunsku zalihu u potpunosti iscrpili. Razlog je prije svega održavanje prijevremenih parlamentarnih izbora, tako da osiguramo i da su možemo do kraja godine financirati eventualne nepredviđene rashode. Predlažemo povećanje sredstava proračunske zalihe na 230 milijuna kuna, te jamstvenu zalihu na iznos od 271 milijun kuna. I zadnja rečenica, a u skladu je sa ove prethodne dvije točke, dakle, uz ovo smanjivanje deficita opće države 2016. godine, mislim da svakako treba napomenuti da je i po prvi puta smanjen, odnosno bit će smanjen udio javnog duga u BDP-u. Prema našim projekcijama do kraja godine očekujemo ga unutar razine od 85% bruto domaćeg proizvoda. Podsjetit ću da je krajem prošle godine on iznosi 86,7. Hvala lijepo.
Hvala lijepa na ovom izvješću. Ukoliko nema prijava za raspravu, predlažem da usvojimo konačni prijedlog nacrta zakona. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da ga je Vlada usvojila. Prelazimo na 11. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o donošenju nacionalnog pčelarskog programa za razdoblje 2017-2019. I molim ministra poljoprivrede kolegu Tolušića da ga predstavi. Izvolite. Hvala predsjedniče. Sustav potpora u pčelarstvu koji je usklađen sa onima na razini Europske unije i bazira se na izradi nacionalnog pčelarskog programa za trogodišnje razdoblje. Da bi mogli povlačiti 17 milijuna i 200 tisuća kuna koliko stoji našim pčelarima na raspolaganju u svakoj godini, znači i u 17. i u 18. i u 19. moramo do kraja godine usvojiti ovaj nacionalni pčelarski program i od tih novaca 50% se financira iz državnog proračuna, a 50% iz sredstava fondova Europske unije. Program je napravljen, usuglašen sa svim resornim ministarstvima i usvajanjem ovog programa ćemo moći koristiti novce od 2017. godine do 2019. I provedbom mjera iz navedenog programa ćemo stvoriti naravno bolje uvjete za bolji položaj pčelarstva u Republici Hrvatskoj, te stvoriti osnovu za praćenje, odnosno povećanje konkurentnosti u pčelarskom sektoru. Pa slijedom navedenog predlažem i molim da se isti navedeni program usvoji. Hvala lijepa. Riječ je o prijedlogu koji će sigurno naići na pozitivan odjek kod naših pčelara. Tko je za? Zahvaljujem. Utvrđujem da je Vlada donijela rješenje o predloženom tekstu. Prelazimo na 12. točku dnevnog reda koja se odnosi na ponovo kolegu Marića na odobrenje sredstava na teret proračunske zalihe, kao što je već rekao, Državnom izbornom povjerenstvu. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Da, upravo tako, kao što sam i napomenuo, dakle, Ministarstvo financija zaprimilo zahtjev Državnog izbornog povjerenstva Republike Hrvatske u kojem su zatražena sredstva iz proračunske zalihe za četvrtu ratu u iznosu od 26 milijuna kuna za troškove provedbe održanih prijevremenih izbora zastupnika u Hrvatski sabor 2016. godine. Ja ću ponoviti, odnosno samo podsjetiti, da smo do sada u tri rate isplatili ukupno prva rata 5 milijuna kuna, potom 15, a onda i 67,5 milijuna kuna. Uz ovu ratu ukupno je praktički isplaćeno 113,5 milijuna kuna za održavanje prijevremenih parlamentarnih izbora 2016. godine. Hvala lijepo. Hvala ministru financija. Predlažem da usvojimo predloženo rješenje, dakle o izvršenju prema DIP-u. Tko je za? Hvala. Konstatiram da je Vlada usvojila predloženo rješenje. Prelazimo na 13. točku dnevnog reda. Sada ću zamoliti potpredsjednika Vlade i ministra obrane da nam predstavi nacrte prijedloga odluke o sudjelovanju Oružanih snaga Republike Hrvatske u misiji potpore miru Resolute Support u Afganistanu, operacijama potpore miru Ujedinjenih naroda, operaciji potpore miru KFOR na Kosovu i operaciji potpore miru EU NAFOR Somalija Atalanta. Izvolite, ministre. Hvala, gospodine predsjedniče. Poštovani gospodine predsjedniče, potpredsjednici, kolegice i kolege, ministrice i ministri, Oružane snage Republike Hrvatske mogu sudjelovati u operacijama potpore miru na temelju odluke koji donosi Hrvatski sabor na prijedlog Vlade Republike Hrvatske i uz prethodnu suglasnost predsjednice Republike. Uvažavajući sigurnosnu situaciju na terenu te odluke koje će donositi Sjevernoatlantsko vijeće kao i ulogu Saveza u Afganistanu, koje će i u 2017. godini prilagođavati razvoj situacije, ovom odlukom predlaže se da Oružane snage nastave sudjelovati u ovoj misiji u 2017. godini do 100 pripadnika Oružanih snaga uz mogućnost rotacije. Republika Hrvatska će u ovoj misiji nastaviti angažman u savjetničkim timovima afganistanskih nacionalnih obrambenih i sigurnosnih snaga, snagama za zaštitu savjetničkih timova i savezničkih instalacija te na zapadno stožernim dužnostima. 2. I u 2017. godini predlažemo donošenje odluke kojim ćemo nastaviti sudjelovanje pripadnika Oružanih snaga u operacijama potpore miru Ujedinjenih naroda na istoj razini, odnosno do 5 pripadnika u Libanonu, do 8 pripadnika u Zapadnoj Sahari i do 10 pripadnika u Indiji i Pakistanu, uz mogućnost rotacije.
zadržavanjem našeg sudjelovanja s do 23 pripadnika oružanih snaga od 2017. godini u trima operacijama kojima bi sudjelujemo, Republika Hrvatska daje svoj doprinos očuvanju dosadašnjih postignuća operacije potpore miru Ujedinjenih nacija na području stabilizacije i izgradnje sigurnosti u skladu s iskazanom predanošću Republike Hrvatske tim ciljevima u izravan doprinos daljoj implementaciji našeg udjela u izgradnji međunarodne stabilnosti. 3. Na zahtjev nadležnih NATO zapovjedništava s ciljem utvrđivanja spremnosti saveznica za popunom dodatnih pozicija operaciji KAJFOR i potrebe o jačanju sposobnosti operacija zatražena je mogućnost doprinosa Republike Hrvatske u ojačavanju sposobnosti ranog upozorenja. S obzirom na to da raspolažemo traženim sposobnostima, inicijalno je deklarirana namjera dodatnog doprinosa navedenim sposobnostima upućivanjem dodatno do 5 pripadnika oružanih snaga u operaciju KAJFOR, počevši od 2017. godine. Stoga se predlaže donošenje odluke kojim bi se odobrilo upućivanje do 40 pripadnika oružanih snaga u operaciju potpore KAJFOR na Kosovu u 2017. godini s dva helikoptera Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane, uz mogućnost rotacije. Daljim sudjelovanjem oružanih snaga u KAJFOR-u osigurava se kontinuitet doprinosa Republike Hrvatske izgradnju stabilnog i sigurnog okruženja u Republici Kosovo. 4. Uzimajući u obzir članstvo Republike Hrvatske u Europskoj uniji, kao navedene razloge dosadašnjeg sudjelovanja operacije Atalanta, te u potpunosti uvažavajući strateške i vanjsko-političke ciljeve Europske unije, predlaže se da Republika Hrvatska nastavi s podrškom nastojanjima i angažmanu Europske unije u operaciji Atalanta, te zadrži brojčanu veličinu sudjelovanja do 25 pripadnika oružanih snaga od 2017. godini uz mogućnost rotacije. Donošenje odluke kojim bi se zadržao sadašnji okvir pripadnika oružanih snaga operacije Atalanta osiguralo bi kontinuitet vidljivosti angažmana Republike Hrvatske u okviru operacija u skladu s naporima i angažmanom Europske unije u borbi protiv piratstva te dodatno snažilo vjerodostojnost Republike Hrvatske kao pouzdane članice Europske unije. Financijska sredstva za provedbu ovih odluka bit će osigurano u državnom proračunu Republike Hrvatske za 2017. godinu na razdjelu Ministarstva obrane. Na navedene odluke dana je prethodna suglasnost predsjednice Republike Hrvatske. Predlažem da prihvatimo ove nacrte odluka te da prijedloge odluka uputimo Hrvatskom saboru na raspravu i usvajanje. Zahvaljujem potpredsjedniku Vlade i ministru obrane kolegi Krstičeviću. Riječ je o odlukama koje pokazuju naš međunarodni angažman i odgovornost i u okviru Ujedinjenih naroda, Sjevernoatlantskog saveza i Europske unije. Predlažem da usvojimo odluke koje je predstavio ministar Krstičević. Tko je za? Hvala. Proslijedit ćemo ih Hrvatskom saboru. Prelazimo na 14. točku dnevnog reda, prijedlog odluke o sudjelovanju Republike Hrvatske u međunarodnoj vježbi o upravljanju kibernetičkim prijetnjama organizacije Sjevernoatlantskog ugovora Cyber Coalition 2016. Ministre Krstičević, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, potpredsjednici, kolegice i kolege ministrice i ministri, Republika Hrvatska sudjelovat će u međunarodnoj vježbi NATO-a o upravljanju kibernetičkim prijetnjama Cyber Coalition 2016, koja će se od 28. studenog 2016. do 2. prosinca 2016. održati u državama članicama NATO-a i partnerskim državama. Vježba se održava radi uvježbavanja koordinacije između NATO tijela i nacionalnih tijela država članica NATO-a i partnerskih država prilikom odgovora na kibernetičke prijetnje te uvježbavanje sposobnosti NATO tijela i nacionalnih tijela za kibernetičku obranu nacionalnih mreža i NATO mreža. U pripremi provedbi vježbe sudjeluju nadležna državna tijela, a ovom odlukom se predlaže Ministarstvo obrane odrediti za nositelja koordinacije aktivnosti na pripremu i provedbu vježbe u Republici Hrvatskoj. Predlažem da donesemo ovu odluku. Hvala lijepa. Evo, kibernetičke prijetnje, dio modernog takozvanog hibridnog ratovanja. Važno je da svi naši nadležni resori, a ovdje su oni svi uključeni, budu pripravni. Stoga predlažem da usvojimo ovu odluku. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da je Vlada usvojila odluku. Prelazimo na 15. točku dnevnog reda. Riječ je o dva prijedloga odluka o davanju suglasnosti Lučkoj upravi Rijeka za ugovaranje posla provedbe projekata unapređenja infrastrukture
Luke Rijeka i to kontejnerskog terminala Zagrebačko pristanište i terminala za generalne terete. Molim ministra mora, prometa i infrastrukture, kolegu Butkovića, da predstavi ove prijedloge odluka. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Lučkoj upravi Rijeka prihvaćena su navedena dva projekta za sufinanciranje iz kohezijskog fonda Connecting Euro Facility ili takozvani CEF. Ukupna vrijednost je za projekt unapređenja infrastrukture Luke Rijeka, kontejnerski terminal Zagrebačko pristanište, gdje se predviđa rekonstrukcija teretnog dijela željezničkog kolodvora Rijeka i izgradnja terminala za željeznički intermodalni prijevoz, iznosi 31.587.125 €. Projekt je sufinanciran bespovratnim sredstvima iz kohezijskog fonda putem CEF-a iznosom od 26.849.056 €, što čini 85% iznosa ukupne vrijednosti projekta. Kao investitori zajednički nastupaju Lučka uprava Rijeka i društvo HŽ Infrastruktura d.o.o., a udio Lučke uprave Rijeka u ovom projektu je 9.603.275,25 €, od čega 85% je sufinanciranje CEF-a, dok je domaća komponenta iznosi 1.440.491,25 € ili 15%. Za projekt unapređenja infrastrukture Luke Rijeka, terminal za generalne terete, rekonstrukcija obale u Raši, sanacije objekta u dvije faze, iznosi 6.914.000 €. Projekt je također sufinanciran bespovratnim sredstvima iz kohezijskog fonda putem CEF-a iznosom od 3.132.042 €, što čini 45,30% iznosa ukupne vrijednosti projekta, dok je domaća komponenta 3.781.958 € ili 54,70%. Predmetnim odlukama predlaže se Vladi da Lučkoj upravi Rijeka da suglasnosti na ugovaranje posla provedbe projekta unapređenja infrastrukture Luke Rijeka, kontejnerski terminal Zagrebačko pristanište, te za projekt unapređenja infrastruktura Luke Rijeka, terminala za generalne terete. Zahvaljujem kolegi Butkoviću. Predlažem da usvojimo prijedlog davanja suglasnosti Lučkoj upravi Rijeka. Tko je za? Hvala. Prelazimo na 16. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o davanju prethodne suglasnosti vršitelju dužnosti ravnatelja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje za sklapanje ugovora o nabavi diskovnog sustava za središnje računalo za potrebe Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Molio bih ministra rada i mirovinskog sustava, kolegu Ćorića, da predstavi ovaj prijedlog. Izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Dakle, financijskim planom Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje za 2016. godinu osigurana su sredstva za nabavu diskovnog sustava za središnje računalo za potrebe Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Proveden je postupak nabave u kojem je ponuda ponuditelja King ICT d.o.o. u iznosu od 4.282.838 € bez PDV-a, što uvećano za PDV iznosi ukupno 5.353.547,50 € u potpunosti u skladu s uvjetima iz dokumentacije za nadmetanje i kao takva prihvatljiva. Prema statutu Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, ravnatelj Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje ne može bez prethodne suglasnosti Upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje i Vlade Republike Hrvatske poduzimati pravne poslove čija je vrijednost veća od 5.000.000 €. Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje je na sjednici održanoj 29. kolovoza 2016. godine odlukom dalo prethodnu suglasnost vršitelju dužnosti ravnatelja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje za sklapanje ugovora o nabavi diskovnog sustava za mainframe za potrebe HZMO-a s tvrtkom King ICT d.o.o. Slijedom navedenog, predlažemo Vladi Republike Hrvatske donošenje odluke o davanju prethodne suglasnosti vršitelju dužnosti ravnatelja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguravanje za sklapanje ugovora o nabavi diskovnog sustava za središnje računalo za potrebe Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Hvala lijepo. Zahvaljujem kolegi Ćoriću na ovom prijedlogu. Tko je za? Konstatiram da je Vlada usvojila ovaj prijedlog i ujedno našem najmlađem članu Vlade čestitam rođendan.
17. točka dnevnog reda odnosi se na prijedlog odluke o osnivanju radne skupine za suradnju Vlade Republike Hrvatske i Ukrajine. Kao što znate, u nedjelju i ponedjeljak zajedno sa potpredsjednicom Vlade i ministricom gospodarstva te brojnim hrvatskim gospodarstvenicima idemo u službeni posjet Ukrajini kako bismo unaprijedili i političku, gospodarsku, sektorsku suradnju, a naravno da sa Ukrajinom želimo podijeliti iskustva, pa na neki način i simboliku našeg današnjeg boravka ovdje u Vukovaru, a to je iskustvo mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja kao najuspješne operacije Ujedinjenih naroda na teritoriju Europe nakon Drugog svjetskog rata. I stoga upravo osnivamo jednu radnu skupinu na razini Vlade Republike Hrvatske u kojoj su uključeni svi resori koji su bili u tom procesu angažirani, kao i niz istaknutih kolega iz 90. godina koji će svojim iskustvom, a pod vodstvom predsjedavajuće radne skupine, zamjenice ministra, gospođe Zdravke Bušić, našim ukrajinskim partnerima prenijeti iskustva glede mirne reintegracije njihovih okupiranih područja. Stoga predlažem da usvojimo predloženu odluku. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da smo usvojili odluku o osnivanju radne skupine za suradnju sa Ukrajinom, koja će se naravno baviti i iskustvima našeg procesa u europskim integracijama te nizom aspekata bilateralne suradnje. Prelazimo na 18. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o izmjeni odluke o pokretanju postupka za sklapanje sporazuma između Vlade Republike Hrvatske i Ukrajine o suradnji u području sprječavanja katastrofa i uklanjanja njihovih posljedica. Molio bih ministra unutarnjih poslova, kolegu Orepića, da je predstavi. Izvolite. Potpredsjednice, potpredsjednici, kolegice i kolege, poštovani župane, gradonačelniče. Vlada Republike Hrvatske donijela je 31. listopada 2013. godine odluku o pokretanju postupka za sklapanje sporazuma između Vlade Republike Hrvatske i Kabineta ministra Ukrajine o suradnji u području sprječavanja katastrofa i uklanjanja njihovih posljedica. Potpisivanje sporazuma predviđeno je 21. studenoga 2016. godine prigodom posjeta izaslanstva Republike Hrvatske Ukrajine. Stoga je predložena izmjena točke 5 odluke o načinu da se ovlašćuje gospođa doktorica znanosti Martina Dalić, potpredsjednica Vlade Republike Hrvatske i ministrica gospodarstva, poduzetništva i obrta za potpisivanje sporazuma u ime Vlade Republike Hrvatske. Predlažem da usvojimo ovu. Hvala. Konstatiram da je usvojena predložena odluka. Prelazimo na 19. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o pokretanju postupka za sklapanje dodatnog protokola između Vlade Republike Hrvatske i Vlade Ukrajine o izmjenama i dopunama ugovora između Ukrajine i Hrvatske o poticanju i uzajamnoj zaštiti ulaganja. Molim potpredsjednika Vlade, ministra vanjskih i europskih poslova, kolegu Stiera da je predstavi. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, kolegice i kolege, gospodine župane, gradonačelniče. Ugovor između Vlade Republike Hrvatske i Vlade Ukrajine o poticanju i uzajamnoj zaštiti ulaganja sklopljen je u Kijevu 1997. godine, a stupio je na snagu 2001. Dodatni protokol sklapa se radi usklađivanja odredbi ugovora s pravnom stečevinom Europske unije, ali i zbog unapređenja i poboljšanja ukupnih gospodarskih odnosa između Hrvatske i Ukrajine. Dodatni protokol će se potpisati 21. studenog ove godine tijekom posjeta predsjednika Vlade Ukrajini, a u ime Republike Hrvatske potpisat će ga potpredsjednica Vlade Martina Dalić. Sukladno tome predlažem Vladi da donese ovu odluku. Hvala. Hvala lijepa kolega Stier. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da je usvojena predložena odluka. Prelazimo na 20. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o izmjeni odluke o pokretanju postupka za sklapanje protokola između Ukrajine i Hrvatske o izmjenama i dopunama ugovora o međusobnoj suradnji u pomoći u carinskim pitanjima i prijedlogu zaključka o prihvaćanju izvješća o vođenim pregovorima za sklapanje navedenog protokola. Molim ministra financija, kolegu Marića, da ga objedinjeno obrazloži. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Naša potpredsjednica i ministrica će morati dosta tinte nositi u Ukrajinu, jer i Ministarstvo financija također predlaže Vladi Republike Hrvatske da
da ju ovlasti da u ime Vlade Republike Hrvatske potpiše predmetni protokol. Naime, radi se o izmjeni odluke o pokretanju postupka za sklapanje protokola između Vlade Republike Hrvatske i kabineta ministara Ukrajine o izmjenama i dopunama ugovora između Vlade Republike Hrvatske i kabineta ministara Ukrajine o međusobnoj pomoći u carinskim pitanjima. Ujedno se podnosi zaključak kojim se prihvaća izvješće o vođenim pregovorima za sklapanje predmetnog protokola. Hvala lijepo. Zahvaljujem kolegi Mariću. Tko je za predloženu odluku? Zahvaljujem. Konstatiram da smo je prihvatili. Prelazimo na posljednju točku 21. otvorene sjednice Vlade ovdje u Vukovaru. Riječ je o prijedlogu za prihvaćanje pokroviteljstva Vlade Republike Hrvatske za 15. međunarodnu konferenciju o poticanju izvoza koja će se održati u Zagrebu 21. studenog 2016. Kolega Marić, imate riječ, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Dopisom od 26. rujna 2016. godine Hrvatska banka za obnovu i razvitak, HBOR, obavijestila je o održavanju 15. međunarodne konferencije o poticanju izvoza koja će se održati 21. studenoga 2016. u hotelu Westin u Zagrebu, te sukladno odluci o kriterijima i postupku za prihvaćanje pokroviteljstva Vlade Republike Hrvatske uputila molbu da Vlada bude pokrovitelj konferencije. Ministarstvo financija razmotrilo je molbu za pokroviteljstvo, te ocijenilo da se radi o konferenciji koja sadržajem, ciljevima, brojem sudionika i važnošću pridonosi poticanju i jačanju izvoza. Konferencija ima tradiciju na nacionalnoj razini i na konferenciji redovito sudjeluju najistaknutiji predstavnici hrvatskih izvoznika, banaka, izvozno-kreditnih agencija i ugledni govornici iz međunarodnih financijskih institucija. Predlažemo da Vlada Republike Hrvatske prihvati pokroviteljstvo 15. međunarodne konferencije o poticanju izvoza koja će se održati 21. studenog. Hvala lijepo. Hvala lijepa kolega Marić. To smo naveli u našem programu, a i u različitim prigodama kada smo se obraćali hrvatskim gospodarstvenicima, poduzetnicima, obrtnicima, pa evo nedavno i u Opatiji, naglasili smo značaj izvoza i poticanja hrvatskih izvoznika. Stoga predlažem da usvojimo ovu ponudu za pokroviteljstvo konferencije koja će, siguran sam, tome dodatno pridonijeti. Tko je za? Hvala. Konstatiram kako je prijedlog usvojen. Ovim bismo zaključili otvorenu sjednicu Vlade. Želim još jednom zahvaliti županu Boži Galiću na gostoprimstvu, našem gradonačelniku Ivanu Penavi i naravno ravnateljici muzeja gospođi Marić što smo u ovako predivnim prostorima dvorca Elc održali današnju sjednicu Vlade uoči dana sjećanja. Zaključujem otvoreni dio sjednice Vlade. Predlažem stanku od 3 minute. Hvala vam lijepa.